Kad ja govorim prisutna je sila Gospodnja da iscijeljuje po Luki 5.17. Stoga ako na pravi način uspostavite kontakt sa mnom kroz riječ možete biti blagoslovljeni bez obzira koja je riječ i o koje teme, s obzirom da je duh koji blagoslivlja, nema veze koja je forma ako je duh Božji u njoj. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Stoga sa dužnim poštovanjem prema Kristu Isusu u čije ime nastupam i sa srcem koje željno istine i voljno čini dobro, vi trebate stupiti pred onoga koji proglašava riječ Božju. Na taj način su stupili pred Petra u Kornelijevoj kući. Oni su mu rekli, evo nas sad stojimo pred Bogom. Da čujemo sve što ti je Gospod naredio da nam kažeš. I dok je Petar govorio, sišla je na sve njih sila Duha Svetog Božeg i krstili su se u Duhu Svetome. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Evo sad kad je već Anica tu ispred mene, bila jedna zanimljiva situacija sad u Mostaru, ali ona dobro pokazuje čemu se radi. Ona je bila nekih 4 metra od mene, recimo ovako. Ja sam molio za nekog drugog. Ja sam se samo okrenuo prema njoj i pogledao i nisam molio za nju. Samo je duh puhnuo i ona je odletila pod silom duha. Taj duh je prisutan cijelo vrijeme. Ko što vidite, neki padnu odmah čim stanu pred mene, neki padnu na par metara, a neki ne padnu. Ovisi o tome kako je srce otvoreno. No nije stvar u padanju. Stvar je u tome da je duh Sveti Boži prisutan i da on iscijeljuje, oslobađa, krsti, prosvjetljuje ako je vaše srce otvoreno. To znači ako ste dobra zemlja. Učinak riječi ovisi o vrsti tla. Po jasnim riječima Isusa Krista iz poredbe o sijaču, što je temeljna poredba. Ako tu niste shvatili, ne možete ništa primiti, jer primamo po riječi. Riječ je jedna i jedina, ali se učinak mijenja s obzirom na vrstu tla. I kao što znate, samo jedna od 4 vrste tla daje rod. I to opet različit. Morate primiti u poniznosti i sa voljnošću da činite dobro. I danas ćemo se toga dotaknuti. To je potrebna glad kad sjedate za stol Gospodnji, da možete primiti riječ i da vas riječ može osnažiti. Ja ovdje činim ono što čine svi istinski apostoli po uputama Isusa Krista. Razdjeljujem kruh života, što je božanska ljubav, i vino božanske riječi ili evanđelja, što je svjedočanstvo o Kristu Isusu. I svi koji dođu gladni i žedni za stol Gospodnji, oni hoće biti nahranjeni. To je istinska pričest, jer će se po riječi ispuniti duhom i sjediniti s njime. Hvala ti se koji razdjeljuje svog duha. Riječi koje vam govorim su duh i život, Ivan 6.63. No, na vama je. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Stoga nemojte dolaziti kao da dolazite na pijacu. Nemojte dolaziti kao da idete sa prijateljima na kavu. Jer vi ćete štetovat. Doista šteta da ste usred milosti, a da niste blagoslovljeni. Hvala te Isus. I volimo te Isus. Sad kad sam dobio vašu pažnju, to mi je bila namjera. Imamo malo svjedočanstvo iz Mostara. Hvala te Isuse. Znači, vama je jasno da mi ovdje ukazujemo veliku, ne malu, veliku razliku između nauka čiste istine i svih crkvenih doktrina. Na tom svjetlu se jasno vidi da su temeljne crkvene doktrine neistinite. Od prve do zadnje, sa elementima istine. No kad je neistina, kad je istina prošarana s neistinom, onda to više nije istina. I onda ona više nije ljekovita, ne iscijeljuje, nego je štetna. I takve su crkvene doktrine sa posljedicom da ima jako malo duhovnog rasta i napretka. Sa posljedicom da je situacija u ljudima i među ljudima jako teška, što svi znate. Jer samo istina oslobađa. Po jasnim Isusovim riječima iz Ivana 8.31 i 32. Ali ako ustrajete u nauku, ako ustrajete, ako uložite napor,
onda ćete doista biti Isusovi učenici, naučit ćete od njega i onda će vas istina hvalati, Isuse, osloboditi to od svega. I kad vas on doista oslobodi, onda ćete po 36. stihu biti doista slobodni. On nije došao samo malo donijeti promjenu, on je došao skroz. Oslobodi dušu od svega. U Kristu imamo totalnu pobjedu i nadmoć. To se događa samo kroz istinu. Također, jedino istina pokazuje put koji vodi u život. Po Ivanu 14.6. I tu istinu Isus Krist utjelovio i svojim životom, pokazao kako trebamo živjeti da se vratimo nazad k Ocu, što znači da postignemo savršenstvo na što smo pozvani po Mateju 5.48, što znači da budemo isti u našoj prirodi sa njime koji je ljubav. To je naša temeljna priroda, ali našom vlastitom greškom, zbog našeg otpora, zbog pada, naša se priroda promijenila. I jedini razlog zbog kojeg živimo na zemlji je promjena nazad u ljubav. O čemu ljudi opet ne znaju ništa. I stoga ne žive svrhovito jer su u tami i to je pobjeda zlog. Zato čista istina. Mi pokazujemo jasnu razliku između shvaćanja na svjetlu božanske mudrosti, na svjetlu čiste istine i onoga kako se inače shvaća riječ Božja. Mi stavljamo naglasak na Isusove riječi u ovoj seriji seminara, jer je kroz Isusova i usta Bog osobno govorio, kako i sam Isus rekao u Ivanu 14.10 i 24 i 12, 49 i 50, da ja ne govorim sam od sebe, nego što mi je Otac zapovjedi, to govorim. Ovo nisu moje riječi, nego Otac koji u meni djeluje, On govori. Zato Isus kaže u Ivanu 17.17, tvoja riječ je istina. Učinak te riječi u nama i time rod, kao što smo više puta ponovili, ovisi o tome da li smo razumjeli tu riječ i da li je primjenjujemo. Po Mateju 13.19. Onaj koji čuje riječ, a ne razumije, dolazi zli i otima što mu je posađeno u srce i ne donosi rod. Rod ili plod je zbog čega on izgovara svoju riječ i zbog čega smo mi tu. Stoga mi pokazujemo jasnu razliku i ukazujemo koji su učinci istine tog nauka. To bi značio lažni ili istiniti prorok, istinit nauk, istinit prorok, lažan nauk, lažni prorok. A vi trebate po plodovima u vlastitom životu pogledat kakav nauk slušate, ako ste voljni. Po Mateju 7.16 i 20. Oni koji su voljna srca, što znači koji žele napravi dobro, koji žele živjeti ljubav. Nažalost, ni takvih nema puno, jer su ljudi ogrezli u zlu i skrivaju se od svjetla istine koja razotkriva njihova zla djela zato što ih prisiljava na promjenu. Po Ivanu 3.19-21 oni se sklanjaju jer su njihova djela zla, ali pretpostavimo da ste voljni. Ako ste voljni i vi niste sve više i više dnevno svima očito, a najviše vama, sve više Kristu naliku svemu, to znači da ste obmanuti. To znači da nauk koji slijedite nije od njega, niti vodi k njemu. Jer da jest, onda bi mu bili sve više i više nalik. Jer zato služi crkva i učitelji u crkvi po više put rečenim riječima. Ishvalati Isuse Efežana 4. poglavlje stihovi 11-13, gdje su svih pet službi u svrhu, pogotovo učitelj u svrhu, da se svi sveti dovedu do jedinstva vjere, do spoznaja Sina Božjega, do savršenog čovjeka, do uzrasta savršenstva Kristove punine. To je cilj. I ako vas učitelj i nauk ne vode Kristu, da ste mu sve više nalik, da sve više i više živite po njegovom primjeru, da sve više i više svjedočite za njega i njegov čin spasenja i djelo izbavljenja, i ako se Kristov duh sve više i više ne očite u vama kroz darove duha, vi ste obmanuti ili ste opaki. To znači niste se voljni promijeniti. No ako ste voljni, evo jedno svjedočanstvo s lica mjesta, ovaj nauk hoće ostvariti ovu razliku. Ja hoću da vi vidite razliku. Jer razlika je da li si na svijetu ili si u tami, razlika je velika. Kao što smo jučer objašnjavali, većina ljudi mašta da su kršćani. Oni maštaju da su dobro. No to je obmana. Doće dan kad će se probuditi, kad će spoznati da su sanjali, da su se najeli, ali da su ostali gladni, da su sanjali, da su se napojili, da su ostali žedni. Nemojte biti među njima. Žudite svim srcem istinu.
i tako sjednite za stol gospodnji. Ovo ovdje je stol gospodnji. I ja činim što Isus rekao, razdjeljujem kruh života i vino božanske istine. I samo voljni koji doista žude i spremni su se podložiti božanskom nauku će biti nahranjeni. Duh Sveti Boži će djelovati po riječi, sjedinit će se s njihovim duhom i dati im snagu i to je istinska pričest i istinsko hranjenje duše ili večera po otkrovenju 3.20. On kucka na vrata vašeg srca i ako vi čujete njegov glas i otvorite, to znači ako si voljan, jer samo slušatelji obmanjuju sami sebe. Nema učinka u njihovom životu samo od slušanja riječi ili čitanja riječi po Jakovljevoj prvo poglavlje stihovi 22-25 gdje se takvi ljudi nazivaju, oslikavaju čovjekom koji gleda sve naravno lice ogledalo i čim ode zaboravi kakva je vrsta čovjeka ili što je vidio. Ovo je stol gospodnji. I ako ste voljna srca, onda ćete biti blagoslovljeni i pričestit ćete se. To znači Isus će vam biti blizu. To je svrha. Nikakav vanjski obred, nikakva ceremonija, nikakav prikaz to ne može nadomjestiti što i vi znate, vi koji imate staža u tom lažnom naukom. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Pa kaže, prvi put je vidio sad čoveče, pazi sad ovo. Dragi mili Lorenz, to sam ja, hvala te Isuse. Hvala našem dobrom Isusu na tebe. Može teško započeti pisat nešto ovako, ali kad si u duhu Isusa Krista ništa nije teško. Katolička pozadina. Reći ću da sam prije slušala evanđelje, ali nisam ga razumjela. Pjevala pjesme, a nisam znala što pjevam. Otkad me dotaknuo Isus, sve razumijem i sve ima smisla. Cura ima 21 godina. S njim straha nema, nema bojažljivosti, tereta ovog teškog života. Sve mu da i osjetit ćeš svu radost ovog napaćenog svijeta. Samo ga osluškuj Ivana i ne živi s planiranjem. O, hvala ti moj dobri Isuse na spoznaj tko sam, što sam, zašto si me stvorio. Zato čista istina. Gdje da idem, što da radim, sve znaš i u svemu si uz mene. Hvala ti što si tako dobar. Volim te i unatoč kušnjama ću te voljeti uvijek i zauvijek. Priznajem, ovo je bitno, ovo je bitno. Ja hoću da ovo razumijete. Svaki koji traži, on nalazi. Svaki koji je iskrenog srca, on će naći. Po zakonu iz Mateja 7, stihovi 7 i 8. Molite i primit ćete, tražite i naći ćete, tražite i hoćete naći. Ako ne nalazite, to je zato što ne tražite. Inače, ta zakonitost nije istinita. Jest, jer njegova riječ je istina i on nikad ne laže po Titu 1.2. I kucajte i otvorit će vam se. I onda osmi stih, svaki koji moli prima, svaki, ne neki, svaki koji traži, nalazi i svakome tko kuca, otvara se. O Isuse moj dobri, ako još nisi našao, to je zato što ne tražiš. A on te ne može dati na silu jer je zakon vječnog reda slobodna volja. Priznajem, mnogo sam te, ne mene nego Isusa, tražila. Ali nigdje te nisam našla, ni u crkvi, ni pjesmama. Tu si u meni i sva si svjetlost i hvala ti za to. Ljubav se ohladila u mene, ali ti si me vratio na svoj put i na tome ti hvala. Neprestano ti zahvaljujem što me braniš i čuvaš i štitiš od svih zala kojih je mnogo. Moram ti reći, uz tebe je i umor radost. Moj predragi Isuse, ljudi su začuđeni, pazi sad ovo, o volimo te Isuse. A hvala tebi moj dobri Isuse. Ja se čudim čudom velikim sljepoći ljudi koji se nazivaju kršćanima, a život im je isti ko kakvi su i kod nekršćana. Kad Krist uđe u tvoj život doista, to je novi život. Novi život se očituje po tome gdje gledaš, po tome što slušaš, po tome što govoriš i što stavljaš u sebe, po tome što dodiruješ, po tome kakvom stazom hodaš. O Isuse moj dobri. Znam ja, pitajte mene, ja sam bio jedan. Evo imamo tu čast da tu jedna mlada dama iz mog rodnog mjesta, mi se znamo jako dugo, iznenađenje, nisam znao da je tu u gradu. Ona može potvrditi. Hvala ti Isuse. Ja znam da Isus Krist
u našem životu, kad mi doista donesemo odluku za njega, hoće ostvariti promjenu koja je vidljiva svima. Kad sam se ja našao jednom sa jednom isto tako mladom damom iz ranijeg života, nakon što smo sat vremena pričali, jedno 5-6 godina me nije vidjela, ona šutila cijelo vrijeme, ja pričao, ona šutila, i ona mene gleda i nakon sat ili već koliko vremena kaže, je li tebi neko izvadio mozak? O Isuse moj dobri, ne samo mozak nego i srce. Ne samo mozak nego i srce. Poznaćete se po plodovima. Ako plodove ne naliče stablu života, onda nisu pravi plodove. Sa stabla života ispadaju plodovi života. Života kakvog vidite u Kristu Isusu. Volimo te Isuse. Nemojte se zavaravati. Jer prikaz i premaz to radi samo pred ljudima, ali dolazi dan kad ćete razgoličeni stajati pred onim koji istražuje srca i odgovara za ono što ste učinili u tijelo. Po drugim Korinčanima 50. Pazi ovo. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Ljudi su začuđeni koja je to nova Ivana, ali ja sam u sebi doživjela promjenu i tvoju veliku ljubav i svjetlost. I to je nešto najljepše u mom životu. Sad će ovi koji su oko nje, isto tako mrtvi kako je ona bila prije, reći da je ona obmanuta. Zamađijana, aj ti se zamađijaj ovako, hvala ti Isuse. Ja sam primijetio da ovi oko mene koji su zamađijani da dožive promjenu, da svi hvale i slave Isusa i odvajaju se od svijeta i počnu služiti, čini dobro i hvala ti se, ozdrave i veseli su, da su bar svi tako omađijani. Što vi mislite? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Jer znate koliko novaca ljudi daju da bi ih neko tako omađija? O Isuse moj dobri. To je zato što se pričestila, nahranila, osnažila, osvijetlila, blagovala je njegovo duhovno tijelo. Po riječi, živo riječi. Jer ako je živa, po Hebrejima 4.12, onda je djelotvorna. Onda prodire duboko da dijeli dušu od duha, kičim od moždine, razotkriva misli, srce i nakane uma, ohval. Onda je živa i djelotvorna. Po riječi. Ljudi su začuđeni koja je to nova Ivana, ali ja sam u sebi doživjela promjenu i tvoju veliku ljubav i svjetlosti. To je nešto najljepše u mom životu. To je cijelo vrijeme dostupno. Sjećate se početka, tu je. Ako se ovo tebi ne... Čuli ste jučer onu ženu katolkinju, nije mogla šutiti, oduševljena, počela svjedočiti. Oduševljena. Ja moram se doći koliko sam blagoslovljena. Evo je. Dva puta je došla hvala te Isus. Prikrala se dok je nisam gleda. Pa ne, to mora izaći s tebe van. Ako te Isus dotakne, ti vidiš razliku i moraš reći, o Isuse moj predobri. Ljudi maštaju da su kršćani. Maštaju da su dobri. A na putu su propasti. Zato služi svjetlo riječi da te razotkrije. Jeste primijetili da ova riječ razotkriva? Jer je živa i djelo razotkriva. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Volimo te Isuse, ja ću ovo ponoviti. Zato što mene veseli da se svi vrazi nasekiraju. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Ljudi su začuđeni, koja je to nova Ivana, ali ja sam u sebi doživjela promjenu i tvoju veliku ljubav i svjetlost i to je nešto najljepše u mom životu. Zapravo, ne tražih te ovolike godine, drugi put tražih. Tko traži, hoće naći. Tko traži, hoće naći. Zapravo, ne tražih te ovolike godine misleći da si uz mene. Osjećala sam strah, jer današnja crkva naučava da se bojiš Boga, to jest Isusa. Ali u novom nauku toga nema. U kojem novom nauku? Pa čuli ste jučer, Otkrovenje 21.5. Gle, sve činim novo. Kad sam ja to čuo živim glasom u svom duhu, ja sam znao hvalati Isuse najprije da to od njega, a druga stvar da on gleće ni sve novo.
Ja nisam mislio da on nešto čini novo, nešto staro, ne, gle, činim sve novo, oh, hvala ti Isuse. Pa stoga kad kažu koji je ovo novi nauk, New Age, oh, hvala ti Isuse, nije to New Age, nego je to gle, činim sve novo. To je blistavo svjetlo u svezi stvari, hvala ti se, koje do sad nisu bile otkrivene ili su bile otkrivene na skrovit način, pa ljudi nisu razumjeli. Zato Isus kaže u Ivanu 16.25, ja vam više neću govoriti u slikama, hvala ti Isuse. Dolazi dan kad vam više neću govoriti u slikama, niti u zagonetkama, nego ću vam otvoreno navješati, Otca, ovo je otvoreno. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Otvoreno jasno, otvoreno jasno, da se oku duše razotkrije međuodnosi i procesi u stvaranju koji su nužni, koje je nužno shvatiti da se duša vrati u božanski red, jer jedino unutar božanskog reda može biti blagoslovljena od strane onoga koji jedini blagoslija, i to unutar reda kojeg je sam postavio. O, hvala ti Isuse i svoje bezgranične ljubavi i savršene mudrosti. Mi se moramo uskladiti sa božanskim redom, i ako nismo usklađeni, onda ne možemo biti blagoslovljeni. Većina nisu. Zapravo ne tražih te ovolike godine, misleći da si uz mene. Osjećala sam strah, jer današnja crkva naučava da se bojiš Boga, to jest Isusa, ali u novom nauku toga nema. Zato hvala ti Isusu. Na Lorenzu, to sam ja, Anice, Dominiku i Matejce, i mnogobrojno tvoje ekipe, tvojim apostolima koji su došli do mene i uveli me u život svjetlosti i spoznaje. Hvala ti Isuse. Vidi, ovo je pričest. Ja hoću da ovo razumijete. Danas ćete naučiti što znači kad Isus kaže, primjerom pokaže, onda kaže, to činite u sjećanju na mene. To je Luka 22.19. To. Jer vide oni da piše to, čitaju da piše to, ali što je to? Zato ti treba budan duh da razumiješ. I ako krivo razumiješ Isusove riječi, nema blagoslova, nema pričeste. Ako nema pričeste, nema općenja s njime, od koga su svi blagoslove, nema zajedništva s njime, nema sjedinjenja s njime, i onda opstaje stanje slabosti, stanje tame i popratnih bolesti i popratnih stanja očajanja i tuge i nemira, i to je za ljude poraz. Mi smo odvojeni od njega u porazu. Zato kaže Ivanu 15.5, bez mene. To vam isto pričeste, jer govori o sjedinjenju nas, grančica sa trsom, i da se to događa jedino kroz božansku ljubav, jer jedino se kroz ljubav može sjediniti s njime koji je ljubav. Po 1. Ivanovoj 4.16, volimo te Isuse, bez mene, odvojeni od mene, bez mene ili odvojeni od mene, ne možete ništa, nema roda, osušiš se. I to je stanje oko nas, ljudi su suhi, nema roda. Di je taj Kristov rod? Nema roda, i onda se odreže i izgori. I to su onda zle strasti i požude i ova mržnja oko nas i zavist. O, hvala ti Isuse, to su grančice koje su se osušile i odrezane i gore. Vatra predstavlja dobru ili zlu ljubav. Ovdje je zlo. Odvojeni od mene, ne možete ništa, nemate roda. Gdje je rod? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Zato hvala ti na spomenutim radnicima i koji su došli do mene i uveli me u život svjetlosti i spoznaje. Pazi, hvala ti moj dobri i premili Isuse, volim te. Ste vi primijetili da nas spomenula jedno drugo ime osim Isusovog imena? Kad se ti doista prečestiš i uđeš u zajedništvo s njime po duhu, onda Duh Sveti Boži bude u tebi aktivan, i po Ivanu 16.14 samo slaviš Isusa. Stoga, dogod nekog drugog slavite ili zazivate, o, hvala ti Isuse, još nemate pravog Isusa. Ne pričešćujete se na pravi način. Hvala ti Isuse, jer kad dođe on Duh Sveti, on će proslavljati mene, kaže Isus. Kad dođe on Duh Istine, on će svjedočiti za mene i vi ćete svjedočiti za mene. Ivan 15.26.27. Jel ovo vi razumijete? Ne možeš ti pobjeći kad je neko na svjetlosti, on te vidi. Ali imaš dovoljno svjetlosti da sebe sagledaš. Hvala ti Isuse, i zato čista istina. S obzirom na prisutne razlike u shvaćanju, danas ćemo te razlike naglasiti, pa onda da bi imali spektar tumačenja da bolje shvatite istinu, jer kad staviš ružno lice, lijepo lice, onda se naglašava ljepotom ružno, a ružnoćom lijepo. Hvala ti Isuse. Vi ćete vidjeti koliko ima različitih mišljenja i nije teško shvatiti stoga da ne mogu biti istinite čim su različite, jer istina je jedna.
Nema 1, 2, 3, 4, 5 duha sveta ili duha istine, jedan jedini. I kad si ti u pravom duhu, onda vidiš isto. Ali oni ne vide isto. Katolička i pravoslavna vidi jedno, protestanti vide drugo, hvala ti Isuse. Prema tome, evo, po tome se već vidi da to nije mali dio Kristovog tijela. Katolički dio je veći, jedan veliki dio, protestantski dio je manji, ali je svejedno veliki dio. Pravoslavni dio nije toliko velik, ali nije toliko velik. To je puno ljudi. Razmislite, puno ljudi je obmanuto, ili s jedne ili s druge strane, ili s obje strane. Jer važnost koju je Isus pripisao riječima gdje nas upućuje da trebamo blagovati njegovo tijelo i njegovu krv, Ivan 6:53 i 56, važnost je smrtonosno bitna jer se radi o životu i smrti. Ako tko ne jede mojega tijela i ne pije moje krvi, nema života u sebe. Zamisli to. Kojega života? Božanskog, Krist. Da li vi vidite, najprije sebe gledaj. Da li ti vidiš u sebi božanski Kristov život i oko sebe? I da vam ne bude teško gledati, ja ću vam reći što je božanski život u tebi od Krista, na primjeru zdravlja. Kad je Kristov život u tebi, ti si zdrav, jer On je zdravlje. A ko što sam rekao jučer, ne da ljudi nisu zdravi, nego su uvelike bolesni, i ne samo to, nego u toj situaciji ni ne idu k njemu, toliko on njima živ. Koji je na križu za svaku našu bolest, ponio svaku našu bol, bremenitije su riječi Makobi Koli iz Izaje 53:4-5, on kaže, ponio sve bolesti, slabosti, nemoći, psihičke, fizičke, i uzeo na se sve bole, muke, patnje i brige, i njegovim ranama mi jesmo iscijeljeni. Zamisli te bijede i sramote. Da je on krvario na križu da bi te oslobodio, hvala ti Isuse, očistio od svih grijeha, oslobodio sve bolesti, a ti dalje pod osudom i dalje bolestan i nazivaš se kršćanino. Vidi, to je prikaz, premaz, hvala ti Isuse, predstava, ali srce ti nije njegovo. Jer kad je on u srcu, onda on u tvom srcu čini ono što je u riječi Božjoj rečeno. I zato kaže, ne stidim se evanđelja. To evanđelje je obavijest ili poruka onome što je Bog Otac napravio Kristu Isusu za sve nas na križu. Evanđelje je radosna vijest, kaže u Rimljanima 1:16, ne stidim se evanđelja, jer ono, ta riječ, ono je sila Božja na soterija. Grčka riječ je soterija. Znači, ne samo na spasenje. Ono, to je poruka. To se dogodilo na križu. Sila Božja na soterija. Spasenje, izbavljenje, iscijeljenje, očuvanje od zlog i opskrba sa svim stvarima koje su nam potrebne da uspješno završimo naše zemaljsko hodočašće. O, hvala ti Isuse, to je sve evanđelje. Gdje je to evanđelje? Svima koji vjeruju. U što vjeruješ, hvala ti Isuse? Jer da vjeruješ, evanđelje radi, inače njegova riječ nije istina. Evo, vi razumijete. S obzirom na to da ljudi ne razumiju Isusove riječi i da su obmanute, i stoga njegove duhovne smjernice izražene u njegovim riječima ne mogu duše ostvariti učinak, zbog čega duša nije blagoslovljena, zato se on nanovo objavljuje, poslani su glasnici svjetlosti da obznane istinu, i zato čista istina, i zato misija čiste istine. Evo, vi razumijete. Pa onda dio, samo dio. Iz knjižice broj 36, objava 8676, što znači da je prije nije bilo objavljeno 8675. Zamisli to, objava. Samo dio objave, da bi razumjeli ovaj nastup. Da bi razumjeli u što gledamo i zašto. Da se uskladite s time, sa mnom, s molitvom. Da budete sudionici širenja istine. Hvala ti Isuse na svaki mogući način, i tako uđete u struju milosti i budete blagoslovljeni blagoslivajući druge. Dakle, objava 8676, pročišćavanje onečišćene Kristove doktrine. Zbog čega? Zbog ovog. Ona se napajala prljavom vodom. Ovo je voda sa izvora, nedodirnuta ljudskom rukom, nedodirnuta, ne onečišćena. Ko što uvijek kažem, ona je pila vodu ispod Savskog mosta, a ovo je voda direktno sa izvora u Sloveniji. To je razlika. I jedno i drugo je voda iz Save, ali se radi o kvaliteti vode. Jedna je otrovna, druga je ljekovita. I onda ona došla u kontakt sa čistim naukom, i to je kod nje proizvelo spomenuto isciljenje. Poznat ćete po plodovima. Ako ovo nisu plodovi života, ja ne znam što su.
O Isuse moj dobri, hvala ti. O Isuse moj dobri, hvala ti. Pročišćavanje onečišćene Kristove doktrine. Mi smo naučili u seriji predavanja Zato čista istina, poglavito u Splitu, da se tijekom vremena od božanske objave nas toliko ne zanima Stari Zavjet, jer je Novi Zavjet onečišćen, okrnjen prije svega. Hvala ti Isuse. Da se od objave Novog Zavjeta do ovamo ta riječ koja je u izvoru bila čista, onečistila, nagrdila, iskvarila i više nije riječ Božja zbog tri razloga. Prvo, nema izvornih tekstova. Nema izvornih tekstova, mi imamo prijepise i tijekom vremena su svojevoljno tekstovi mijenjane, da su riječi dodavane, oduzimane, hvala ti Isuse, ili mijenjane, i to su priznali. Hvala ti Isuse. Onda prijevodi osobno mišljenje prevoditelja u navodnom izvornom tekstu i ovisi o budnosti duha prevoditelja i njegove teološkoj naobrazbi. Jer on ima navodni izvorni tekst sa riječima. Svaka riječ ima drugačiji smisao, može se više, na više načina prevesti. I on sam bira kako će prevesti koju riječ, a o njegovoj budnosti ovisi kako će složiti smisao. Prema tome, prijepisi ili prijenose, prijevodi, i onda najveća šteta, taj tekst, sad tu već ima različiti Biblija, ali taj tekst, dok dođe do vas, prolazi kroz neprosvjetljeni um crkvenih prvaka, teologa i učitelja. I tu se radi najveća šteta. Oni to tumače bez probuđenog duha, bez da su pozvani, razmišljaju prirodno, iz priveda, donese krive zaključke, polažu crkvene doktrine i prisiljavaju svih da se ponašaju u skladu s tim doktrinama pod kaznom izopćenja i hvala ti Isuse vječnog prokletstva. Nije li tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. No, hvala ti Isuse. Kao što on ne može spriječiti da ljudi onečiste ono što je čisto proizašlo iz njega zbog slobodne volje, tako ljudi ne mogu spriječiti njega da se iznova objavi. Hvala ti Isuse što si se ti objavio točno kako si najavio. Volimo te Isuse u Ivanu 14.26. Po Duhu Svetom Božjem onima koji vjeruju u tebe i vrše zapovjed. Ivan 14.21. 14.26 kaže: podsjetit ću vas na ono što sam rekao i podući to svemu. 16.13. Uvest u svu istinu po Duhu Svetome kad siđe na vas, koji neće govoriti sam od sebe, nego što čuje od mene, to će vama zborit. I Ivan 16.25. otvoreno, ovo je to. I na ovom svjetlo te doktrine su besmislene, apsurdne, ko brbljanja male djece, neodržive, ni jedna od njih. Hvala ti Isuse. I to je u redu. Neistinu treba razotkriti, pobiti, jer je djelovanje protivnika kroz koji uništava duhovni život, po Ivanu 8.44. Pa kaže: razlog za ovo što razotkriva neistine ovdje, kako su shvatili prečesti jedni i drugi, razlog za ovo moje sadašnje prenošenje moje riječi po kojoj šaljem čistu istinu na zemlju je izuzetno, pazi, ne malo, izuzetno onečišćena doktrina koja se na zemlji propovijeda kao doktrina Isusa Krista. Znači, nije malo oštećena, izuzetno, ono izuzetno oštećena, do te mjere da su crkvene doktrine sve neistinite, sa elementima istine, ali su svejedno štetne. To više nije čisto evanđelje kako sam ga ja čovječanstvu donio kroz Isusa. Njegove riječi, pazi ovo, njegove riječi su bile podređene mnogim promjenama. Mnogo toga više nije jasno shvaćeno i mnogo toga je protumačeno na krivi način. O čemu ovdje u ovoj seriji predavanja pod naslovom Hvala ti Isuse, i tko jede moje tijelo i pije moje krvi, on ostaje u meni, ja u njemu, Ivan 6.56. Riječ koja je opisana kao moja riječ, crkvene doktrine znači, je tijekom vremena prouzročila razlike u mišljenjima o tome danas.
Aj hvala ti Isuse, to bar niko ne može pobiti, da kad usporedimo protestantsko gledište i pravoslavno i katoličko, da su razlike u mišljenjima. I valjda svi imaju toliko zdrave pamete, ako imaju Duha Svetoga, bar malo po drugom Timoteju 1.7, pa imaju osim ljubavi, snage i malo razbora ili zdrave pamete, kako kaže Novi živi prijevod, amen. Pa onda kad usporediš i vidiš da ne misli isto, onda imaju različito mišljenje, jel tako? I onda uključiš malo hvala ti se u molitvi Duha Svetoga i on ti kaže da dvije nasuprotne tvrdnje ne mogu biti istinite, da je jedna lažna. Koja to bi trebalo vidjeti? Jer nije sve jedno tko te vodi. Možda je slijepi vođa pa ćete završiti u jami ti i on po Mateju 15.14. Volimo te Isuse, jel tako? Pazi. Riječ koja je opisana kao moja riječ je tijekom vremena prouzročila razlike u mišljenjima, što je rezultiralo u podjelama, nije li? Između pravoslavlja i katoličke crkve vezano za Euharistiju, one se, tu ima 3-4 razlike, ali recimo oni daju pod prilikom kruha, a ovi pod prilikom kruha i vina. Ovi krste sve, ovi prečešću sve krštene, ovi tek djecu nakon 7 godina. Ovi prilikom izgovaranja, svećenik izgovara riječ, ovo je moje tijelo, uma, krv, tu se pretvaraju tvari kruha i vina u tvarnost Kristovog božanskog duhovnog tijela, a ovdje kad svećenik zaziva Duha Svetoga, onda se tad to događa. I sad tu su te razlike i ovi rade kruh od kvasca, ovi od beskvasni kruh. I evo ti ga. Jel razumijete o čemu se radi? To su različita mišljenja. Ne može i jedno i drugo biti istinito, jel razumijete? Ali ja vas želim potaknuti da vi kad vidite koliko je neistinitih ili krivih tumačenja i različitih mišljenja, da vi razumijete da je važno da ste vi u istini, jer jedino istina vodi do cilja. I tu dolazimo do toga da razumijete da vas ljudi ne mogu uvesti u istinu, nego on koji je izvor istine, i to nakon molitve i osluškivanju djelovanja Duha Svetoga u srcu, kojega je dao svima koji vjeruju, jer po pismu to je kako te uvodi u istinu. Moj duh će vas uvesti u istinu. I ako si primio Krista, 1 Ivanova 2, 20, 27 kaže, vi imate pomazanje koje je od Svetog, ono vama ostaje, ono ne laže, ono sve zna i ne treba vas nitko učiti. Prema tome, kad dođeš ovako između dvije različite tvrdnje, nemoj ići pitati pastora, svećenika, popa, mene, bilo koga, nego stani pred Krista Isusa, ako vjeruješ u njega, volimo te Isuse, traži ga Duha Svetog Božjeg i ne bi vjerovao, dobit ćeš točno što si ga tražio, Duha Svetog Božjeg, a ne krivog duha, po jasnim riječima samog Isusa iz Luke 11:9-13, amen. Nećeš dobiti ni škorpiona, ni zmiju, ni kamen, volimo te Isuse, nego točno što si ga tražio, Duha Svetog ili Duha istine na isto ili prosvjetljenje. Iz početka. Riječ, ako vi ne shvatite problem, vi nikad nećete primiti rješenje. Zato je uvijek uzimam dosta vremena i ponavljam u uvodnoj riječi da vi razumijete problem. Jer većina ne znaju da su u problemu i koliki je problem. I od čega se problem sastoji. Hvala te Isuse. Riječ koja je opisana kao moja riječ je tijekom vremena prouzročila razlike u mišljenjima, što je rezultiralo u podjelama među onima koji su branili istinu njihovih vlastitih gledišta. I tako dolazi do svugdje, u svim crkvama. Riječ, evo ga, tu idemo. Riječ je sa duhovnim značenjem. Su bile protumačene u svjetovnom smislu. E tu nastaje problem. Najprije, nitko u crkvi ni jednoj ne zna da riječ ima duhovno značenje cijelom dužinom puta. Oni ne mogu ne primijete da postoji negdje, kako oni nazivaju, simbolika. Ali to nije ono što se u riječi skriva. Tamo je duhovno značenje. To je različito od simbolike. To je matematički točan prijenos duhovne stvarnosti u prirodnu stvarnost. To nije simbolika. To nije pjesnički izražaj. To je nešto drugačije.
riječi sa duhovnim značenjem su bile protumačene u svjetovnom smislu i ljudi su se toga tvrdoglavo držali, pošto oni jednostavno više ne mogu shvatiti duhovno značenje. Jeste li spremni? I zato Ivan 16.25. Ovo sam vam govorio u slikama, a ti, vi nemojte reći njima da postoji Ivan 16.25, nek pročitaju, jer je to kao Isusov zadnji govor, 14. do 17. poglavlje prije Golgote, pa ga pita, jel on gore, ovdje govori u slikama možda? Meni se čini da on govori u slikama, da on nije ovako kako piše. Da to nije, nego, nije to kao, on objašnjava procese, nije da će stvarno Duh Sveti čuti od Isusa, pa će on onda, nije to stvarno, nego je to proces. Ne. A onda na kraju, ovo sam vam govorio u slikama. Ja dodajem, ali pošto ih više ne razumijete, dolazi dan, pazi, kad vam više neću govoriti drugi, u zagonetkama. Nego ću vam otvoreno navješćati Oca. I ljudi su se toga, ovo je bitno, riječi sa duhovnim značenjem su bile protumačene u svjetovnom smislu i ljudi su se toga tvrdoglavo držali, oni jednostavno više ne mogu shvatiti duhovno značenje. Što to znači? Pa hvala ti Isuse, kad evo jučerašnjim jezikom u Otkrovenju 12.11 on spominje ženu, oni misle da je žena. Ne, nije žena, nego crkva koji svugdje u riječi, kad znaš što je riječ, ko je riječ, ko je objavio riječ, kome ju je objavio, kako je objavio, zašto je objavio, i kad znaš da ima duhovno značenje i koji odnos između prirodnog i duhovnog značenja u cijeloj riječi, amen. Ali njima je to žena. Koja? Pa nema druge osim Marije. Hvala ti Isusa. Pri tome ne misle na moju mamu, nego na djevicu Mariju. Volimo te Isuse, ali to nema veze s Marijom, to je crkva. Marija nije crkva. U evanđeljima ona predstavlja crkvu, koji svaka žena. Koji kurva kod Hošeje, znate, bludnica. Koji velika bludnica u 17. i 18. poglavlju Otkrovenja, čisto da znate. I kad on spominje da ona stoji na mjesecu, ona ne stoji na mjesecu, jer mjesec je vjera. Ona hoda po vjeri, stoji čvrsto u vjeri. I kad je okupana sunce, nema sunca, božanska ljubav je sunce. I to je slika crkve, nove crkve, istine te crkve o kojoj smo govorili. I sad da vam ponovo ne objašnjam, čisto da oni ne znaju da to uopće postoji. To nije simbolika. To je duhovno značenje, matematički, božanski, točan prijenos jedne stvarnosti u drugu. Ili u ovu svjesnost ili stvarnost vremeno-prostornu gdje mi živimo, da bi nas istoga doveo tamo gdje on živi, on mora spustiti svoj jezik u naš jezik. Volimo te Isuse. Rezultat toga, pazi čega, upravo spomenutog, što oni misle da sunce zalazi. Vidi, sunce zalazi, ali ne zalazi. Da, ja vidim da sunce zalazi i ja vidim da piše žena, ali sunce ne zalazi i ne znači žena. Ali oni svi su da sunce zalazi. Ne zalazi, nego s obzirom da ti stojiš na zemlji koja se vrti oko svoje osi, vrti se oko sunca, tebi se čini da sunce zalazi. Hvala ti Isuse, ali ne zalazi. To je istina osjetila koja je privid. I većina slova je privid, zato što oni kojima se to slovo obraća žive u prividu. Ali nemojte im to reći. Rezultat toga čega? Pa upravo spomenuto krivog shvaćanja riječi, nepoznavanja onoga što je riječ. Rezultat toga je građevina vjere ili struktura, čija se učenja razilaze od onog što sam ja osobno donio čovječanstvu dok sam hodao po zemlji. I ja sad dodajem, zato što nam je to u nauku večeras, i što su moji učenici razumjeli, jer sam ja objasnio neko narodu u slikama, jer nisu u stanju razumjeti, nego njima sa strane, pa su oni razumjeli. I kad sam ja s njima pričao za posljednjom večerom, oni su znali točno što govorim. Volimo te Isuse. Sad preskačemo još par odlomaka, čisto da vidite
Zašto se ovako sav zajapuri? Može? Hvala ti Isuse. Takva izopačena doktrina, o Isuse moj dobri, izopačena ili iskrivljena ili onečišćena ili iskvarena, takva izopačena doktrina, ovdje shvaćanje svete pričeste ili posljednje večere, o tome govori. Mislim, znate da to važi za krštenje i sve drugo, ali ovdje se fokusiramo na ovo. Takva izopačena doktrina mora biti pročišćena, pazi, ako će biti od ikakve dobrobiti za duše ljudi. Je li vama izgleda kao da je ova duša koja je dala svjedočanstvo dobila neku dobrobit koju ranije nije dobila dok je slušala ovakvu izopačenu doktrinu? Sasvim izvjesno. Sasvim izvjesno. Obmanjujuće duhovno znanje koje je ugmizalo u razmišljanje ljudi pod hitno mora biti ispitano, pa ja stavljam vama na uvid da ga vi ispitate, i razotkriveno kao pogrešno i beskorisno ili opasno za razvoj duše. Beskorisno jer ne vodi k cilju, hvala ti Isuse, a opasno jer misliš da vodi pa ništa drugo ne poduzimaš. Ovdje konkretno gledamo u prikaz svete pričesti ili posljednje večere kako se prikazuje kod katolika, a naučit ćemo da su i protestanti isto ukrivo, jer one misle da se tu prikazuje, da se tim prikazom mi podsjećamo na ono što je Isus rekao, no ni to nije istinito. Tu su dane važne smjernice za život. To su upute za život. Jel ovo razumijete? Točno kako kaže ovdje naš učiteljski materijal za danas, samo da vidite o čemu, jer ovo je bitno da razumijete. Objava 4492. Jedenje kruha i ispijanje vina je znak onog, to jest znak ili prikaz onog, znači ne samo prikaz da se ti nečega sjećaš, ne, znak onog što bi trebali činiti kako bi postali blaženi. Ali ako ti ne razumiješ sliku i ne razumiješ smjernicu u slici, ti to nećeš činiti. I za tebe riječ nema nikakve koristi. Po Mateju 13.19. Ne razumiješ, dođe zli, otme što ti je posađeno u srce i ona ne donese rod. Ponavljam. Obmanjujuće duhovno znanje koje je ugmizalo u razmišljanje ljudi pod hitno mora biti ispitano i razotkriveno kao pogrešno, pazi, jedan, i beskorisno ili opasno za razvoj duše. Je li vi vidite razvoj duša među vjernicima u Kristovo savršenstvo? Je li vi kad se vjernici nađu čujete razgovore o tome kako oni u svom životu nastoje postati poput Krista savršeni, što čine i koji imaju probleme po putu? Ja bih volio da se ja to nekad čuo, ali nisam nikad čuo. A o tome bi se trebali razgovarati i poticati. Jer to je svrha crkve i nauka u crkvi. Po jasnim riječima iz Efežana 4.11 pa do 13, gdje je on digao službe u crkvi, u tu svrhu. Da, u svrhu da se sveti opskrbe, pripreme za djelo služenja, volimo te Isuse po primjeru Isusa Krista, da žive strahovito, jer to je put koji vodi k cilju, da svi dođu do jedinstva vjere, do spoznanja Isusa Krista, Sina Božega, do savršenog čovjeka, do uzrasta savršenstva Kristove punine. Ako vas u crkvi to ne uče, to nije prava crkva. Jel ovo razumijete? Sve ti piše, samo trebaš čitati na pravi način. Budući zabluda nikad ne može vodi do mene, vječne istine. Kao rezultat, većina ljudi se zapućuje stazom koja odvodi od mene. Jer on sam kaže, Ivan 14.6, ja sam put, istina i život i nitko ne dolazi k Otcu osim po meni, i to je to. Vrlo jednostavno. Kao rezultat, većina ljudi se zapućuje stazom koja odvodi od mene i ovi ljudi moraju primiti razjašnjenje pod uvjetom da ga oni žele i voljni su ga prihvatiti, i tako se dolazi za stol Gospodnji. Željni poduke jer želite postići cilj. E to otvara srce kad on pokuca da uđe i da večera
Pazi, to je sjedinjenje. Ja ću večera s njima i oni sa mnom. To je sjedinjenje. Nema sjedinjenja ako ti nisi svojevoljno, ako nisi svojevoljno ušao u putu koju ti on daje kroz svoju riječ, jer ti on neće na silu razbiti vrata srca. Prema tome, ja ću doista blagosloviti svakoga koji doprinosi ovom važnom radu. Kojem radu? Pa evo, spasenje duša, hvala te Isuse, jer duše propadaju. Mislim, svi znaju, ja znam da vi znate, kao što i oni znaju da mi znamo, i hvala ti Isuse da ljudi nisu dobro. Stoga budite iskreni prema sebi i ovima oko sebe, hvala ti Isuse. I pitajte se koji je razlog, nemojte prikrivati stanje. Jer ponavljam, dolazi dan kad se nećeš imati gdje sakrit. Hvala ti Isuse. Pitaj se zašto nisi dobro. A kad kažemo dobro, ne gledamo u susjeda Peru. Pri tome ne mislimo ništa protiv susjeda Pere, ako ga netko ima od vas. Ili susjedu Šteficu, pri čemu ne mislimo ništa protiv susjede Štefice, ako neko ima susjedu Šteficu. Nego gledamo Isusa, on je dobro. I to je gdje idemo i takvi trebamo biti, i taj odmak od te kvalitete koliko nismo dobro. Čisto da znate, tako se razmišlja kršćanski. Iz ovog razloga, prema tome ja ću doista blagoslovi svakoga koji doprinosi ovom važnom radu time što želi proširiti među svojim bližnjima duhovno znanje. To je čista istina koju ja dostavljam na zemlju. Jer bez istine tog znanja, Hošea 4.6, narod umire. Umire duhovna smrt. Ne znaju kako trebaju živjeti da uđu u život. Jer mi znamo da smo prešli iz smrti u život jer ljubimo braću. Ali moraju znati kako ljubiti. A kao što sam prije rekao, nitko među vjernicima ne priča o tome kako bi trebali ljubiti po primjeru Isusa Krista, i da je to jedini put, i potiču se u tom pravcu. Oni pričaju o drugim nebitnim stvarima. O kojoj si crkvi? Ja sam u crkvi odo ja za Isusom, a ti kako hoćeš crkvi. Hvala ti Isuse. Mi znamo da smo prešli iz smrti u život jer ljubimo braću, točka zarez. Tko ne ljubi na točno određeni način kako je pokazano u Kristu Isusu, 1 Ivanova 3, 16-18 i 4, 9, 10, 11, on ostaje u smrti, a pri tome se ne misli da je mrtav, mrtav, nego je duhovno mrtav. A to ljudi vidi ne znaju. Iz ovog se razloga mora objaviti rat zablude, evo ga. Mora se objaviti rat zablude. Hvala te Isuse. Baš kao i onome koji je grešku donio na svijet, a to je Satana, ubojica od početka. U njemu nema istine. Kad govori laž, govori od svoga, nije utvrđeno istine. Ivan 8.44. Ubojica od početka. Ubojica od početka. Lažac. I ne bi vjerovali on, baš kroz te laže i neistine po Ivanu 10.10 dolazi ubit, ubit, ukrast, uništit tvoj život, prijatelju. On nije mica maca koja stoji pored vrata svoje kuće i čeka da je pomaziš. On je kao ričući lav koji ide okolo i gleda koga da proždre, a ti si mu na meti. On je nevjernik, je već proždro, govori vjernicima. 1 Petra 5.8, volimo te Isuse, ako nemaš odbranu, ako nemaš opasač istine, ispašće ti gaće i on će te popapat. Hvala ti se. Prva oprema Božja je opasač istine. Iz ovog se razloga mora objaviti rat zabludi ili pogrešci, ista riječ. Baš kao i onome koji je grešku donio na svijet. Što je Satana? Protivnik. Pazi, jer iz mene dolazi jedino istina, i jedino istina opet vodi nazad k mene. Amen. Pa s tim na pameti mi idemo sad pred našeg dragog, milog, predobrog Isusa, koji je sigurno ovdje, da on blagoslovi ovo naše nastojanje u svjesnosti da samo istina vodi k cilju, da samo istina oslobađa, i da dok nismo istina, dva su gospodara i dva djelovanja, onda smo u neistine, onda smo obmanuti na krivom putu i u velikoj opasnosti da ćemo se vratiti nazad u bezdan iz kojeg smo jedva provirali. Hvala te Isuse, volimo te Isuse, volimo te Isuse, i hvala tebi Isuse na objavama čiste istine. Hvala tebi Isuse, to je doista milost da ti nama u posljednje dane, kad je tama gusta, o hvala ti Isuse, i jedva da itko vidi stazu koja vodi nazad u očevu kuću, kad ti nama govoriš otvoreno. O Isuse, hvala ti što si vjeran svoje riječi, što nas po svojoj riječi uvodiš u svu istinu, i to otvoreno, jasno. Tako da nitko od nas neće imati opravdanje kad bude stao pred tvojim sudištem da nije znao, nego samo nije htio. O, hvala ti Isuse, moja molitva za svih nas da budemo voljni.
jer istina može ostvariti učinak samo u voljnom srcu. Hvala ti Isuse na objavama čiste istine. Ja se molim da svaka riječ večeras bude izgodna u sili Duha svemogućeg Gospoda, da bude oštra poput dvosjeklog mača. O Isuse, hvala ti da ruši sve pred sobom, da bude poput malja koji drobi stijenu komadiće, poput ognja koji proždire sve nečisto po Jeremiji 23.29, da prodire duboko u dušu, da razotkriva misli nakane srca, da se doista svaka misla po drugim Korinčanima 10.5 dovede do pokornosti Kristu. I hvala tebi Isuse, točno tako će i biti. Ja se molim da svaka riječ bude izgorena na svjetlu božanske mudrosti. O Isuse, hvala te na blistavom svjetlu čiste istine, tako da se oku duše razotkriju međuodnosi i procesi u stvaranju, da razumije duša kako ti gospodar cijelog stvaranja vodiš cijelo stvaranje i nas koji smo kruna stvaranja nazad k tebi, da se možemo uskladiti s tvojim nastojanjem i uspjeti u ovom našem zemaljskom nastojanju. Hvala te Isuse, tako će i biti. I neka svaka riječ bude objava u božanskoj ljubavi. Hvala ti Isuse da otvara srca, da usađuje riječ duboko, da njeguje tu riječ dok ne donese željeni i spomenuti veličanstveni plod preporoda zbog kojega i živimo na zemlji. Hvala ti Isuse. Amen. Dobro, znači naš biblijski tekst ili tekstovi koje ćemo mi pročitati, više manje znate, ali mi ćemo ih svejedno pročitati. Luka 22. poglavlje, Ivan 6. poglavlje, pa kaže... Pa onda idemo gledati kako su to oni shvatili, pa onda što o tome govori naš dragi otac na svjetlu čiste istine otvoreno. Ustanova Euharistije, Šarić je prevod, 22. poglavlje Luke, čitamo 14. pa ćemo čitati do 20. poglavlje. U određeni čas sjede Isus za stol i apostoli s njim. On im reče, vrlo sam želio ovu vazmenu ili pashalnu gozbu održat s vama prije nego podnese muku, jer vam kažem, neću je više jest dok se ne dovrši u Božjem kraljevstvu. Tad uze čašu, zahvali i reče, uzmite je i razdijelite među sobom, jer vam kažem, od sad neću više pit od trsova roda dok ne dođe Božje kraljevstvo. Onda uze, ovo nam je bitan tekst, 19. stih 22. poglavlja Evanđelja po Luki. Onda uze kruh, zahvali, razlomi ga i dade im ga govoreći, ovo je moje tijelo koje se predaje za vas, ovo činite u spomen na mene. E sad, vama je jasno da svi čitaju ovaj tekst, da više manje svi različiti prijevod imaju sličan tekst i jasno je da svi znaju da je uputa, ovo je moje tijelo koje se predaje za vas, ali pazi, ovo činite, pazi, u spomen na mene. E sad, važno je razumjeti što. I tu nastaju razlike. Ako mi ne uđemo sa našim duhom u značenje tog što Isus rekao, mi ne možemo ispuniti Isusovu uputu, ovo činite u sjećanju na mene. A od toga nam ovisi jako puno. Idemo sad na, još kaže, isto tako uze poslije večere čašu i reče, ova čaša novi je savez u mojoj krvi koja se proljeva za vas. Mi ćemo se s time baviti. Hvala ti Isuse. Idemo sad na spomenutog Ivana. Sad ćemo čitati. Znači Ivan 6.53 i ono što prethodi Ivanu 6.56, što je naslov seminara. Mi ćemo čitati Ivan 6.53, 54 i 56. Kaže ovako, Isus im odvrati, zaista, zaista kaže vam. To znači, ovo vam je istina i samo istina i ništa drugo nego istina od same istine. To ti to znači. Amin, amin. To znači, ovo je istina, može se kladiti da je to istina. Staviti kuću imanje na nju i ostaće istina. Ovo je istina, nema nikakve dvojbe da je ovo sama istina. O, volimo te Isuse. Ovo je jedan od velikih pet ako o kojima ovisi naš budući ili vječni život ili ulazak u kraljevstvo svjetlosti. Pazi, Isus im odvrati, zaista, zaista kaže vam, ako, to je uvjet, bolje ti uču ako. Ako ne jedete tijela sina čovječega i ne pijete njegove krvi, nemate života u sebi. Zamisli to. Znači o tome, hoćemo li ili ne mi shvatiti ove upute i uskladiti se s njima, jer shvaćanje nije dovoljno, ali prethodi. Ovisi hoćemo li ili nećemo imati života u sebi, o čemu smo već govorili. Što to znači?
kako primamo njega koji je riječ i božanskog duha ljubavi zajedno sjeću, kad vršimo i kako se ta riječ po duhu usađuje naše srce i naš duh sjedinje s njegovim duhom, kad vršimo tu riječ ili živimo djela ljubavi, što je istinska pričest i zajedništvo s njime ili općenje s njime putem duha. Čisto da znate, nemojte treći dan seminara propustiti da vam prođe olako vi koji niste bili, jer je tamo izrečena glavna poruka. Ja sam dobio po duhu da je izrečena. Rečena je, sve je rečeno. Pa nemojte treći dan propustiti. Kaže dalje, tko jede moje tijelo i pije moju krv, paze ovo, ima život vječni. To su moćne izjave. Zamisli to. Nema života, ima život vječni. Zamisli to. Ja se mislim, bolje ti ovo shvatiti. Hvala. Ono, zamisli da si ovo krivo shvatio i prihvatio mišljenje nekoga kad krivo shvatio i misliš ti da ideš u dobrom pravcu, a ne ideš. Zamisli to. Jer to je opcija, ali tako? Moguće ovo današnje Google i svakojakim doktrinama i svi su u pravu, je li tako? Slušaj, tko jede moje tijelo i pije moju krv ima život vječni. Volimo te Isuse, ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. 56. Tko jede moje tijelo i pije moju krv ostaje u meni i ja u njemu. To je sjedinjenje. Sjedinjenje se ne može dogoditi jednostrano. Mora biti reakcija na našoj strani. Voljni odgovor. Čisto da znate, kad god spominje u nama i mi u njemu, uvijek je sjedinjenje i mi moramo surađivati. Znači, mi nešto moramo napraviti da bi se njegova aktivnost u nama na pravi način mogla ostvariti u nama. Mi moramo nešto napraviti. Tko jede moje tijelo i pije moje krvi, on ostaje u meni i ja u njemu. To je sjedinjenje, sjedinjenje između dva. E sad, hvala ti Isuse, idemo pogledat kako su to shvatili u vladajućim crkvama. Znači, pravoslavlje. Volimo te Isuse, onda protestantske crkve i onda katolička crkva. Volimo te Isuse. Evo, najprije ćemo pravoslavno. Njih često ne spominjemo, uz dužno poštovanje ćemo iznijeti tu njihovu doktrinu. Kaže ovako, volimo te Isuse. Pravoslavna crkva, znači pravoslavlje i katolička crkva su suglasni da se doista tvarnost kruha i tvarnost vina pretvaraju doista na licu mjesta prije pričesti u tvarnost duhovnu, božansku samo Krista Isusa, kojega oni koji se pričešćuje tom prilikom uzima u sebi ili blaguje i na taj način se duša hrani i sjedinjuje s Kristom ili postaje, kako kaže ovdje, riječ simbolično u pravoslavlju označava združiti zajedno u jedno, to je obmana. Združivanje samo kroz ljubav, hvala ti Isuse, kroz zaziv i razmišljanje o nekome prisustvo što smo treći. Nemojte treći dan propustiti. Hvala ti Isuse. Pravoslavna crkva poriče doktrinu da su tijelo i krv Euharistije samo razumski ili psihološki simboli Kristovog tijela i krve, znači kao svi protestanti. Znači oni poriču. I katolici poriču. Znači, jedni drugo i tu ne mogu biti jedni drugi upravo, ali tako? Hvala ti Isuse. Da je ova doktrina istineta, znači protestantske, da je to samo simbol, da bi se mi prisjećali na spomen, kao oni se spominju, to isto promašaj. Jer to nije da bi se spominjali, nego da bi nešto činili, prijatelji moji dragi. To nije za spominjanje, nego činite ovo, o Isuse, volimo te. Da je ova doktrina istineta, kad je liturgija slavljena i sveta zajednica dana, ljude bi se zvalo samo da misle o Isusu i da se povežu s njime u svojim srcima. Na ovaj način Euharistija bi bila smanjena na jednostavan spomen objed Kristove posljednje večere i zajednica s Bogom kroz njezino primanje bi spala na razinu misli i psiholoških sjećanja. To je sad pravoslavni pogled na ono što se radi u protestantskim crkvama. S druge strane, to znači nasuprot, pravoslavna tradicija koristi termin simboli za euharistijske darove. Ona zove službu misterijom i žrtvu liturgije duhovnu i beskrvnu žrtvu. Ovi termini su korišteni od svetih otaca i u samoj liturgiji. Pravoslavna crkva koristi takve izraze jer u pravoslavlju, što je realno, nije suprotno onome što je simboličko ili mistično ili duhovno. Baš suprotno, u pravoslavnom gledištu sva stvarnost, čovjek i svijet jesu stvarni do te mjere da su simbolični i mistični. Do mjere da stvarnost sama mora otkriti i prikazati nama Boga.
Pazi, evo ga. Također, Euharistija u pravoslavnoj crkvi smatra se stvarnim tijelom i krvlju Krista Isusa. Mi ćemo se baviti s tom obmanom. To će vas razveseliti. Na svijetu čiste istine, da vidite koja je to obmana. Ta tvarnost, jer mi znamo na svijetu čiste istine što je tvar. Od čega se sastoji tvar. Bavit ćemo se cijeli dan sa tvarnošću. Dobro, znači, Euharistija u pravoslavnoj crkvi i u katoličkoj smatra se stvarnim tijelom i krvlju Krista, baš zato što su kruh i vino misteriji i simboli Božje istinite i stvarne prisutnosti i manifestacije nama u Kristu. Pazi, tako, jedenjem i pijenjem kruha i vina, znači baš tim činom, baš tu, su mistično posvećeni Svetim Duhom, koji su mistično posvećeni Svetim Duhom, mi imamo stvarnu zajednicu s Bogom kroz Krista, koji je sam kruh života. Znači, tako mi imamo zajednicu s Kristom, to je obmana, što se vidi iz priloženog. Kad kažem iz priloženog po stanju u narodu i stanju u svijetu, to mislim. Jer da su ljudi u zajednici s Kristom, ne bi činili stvari koje čine, to vam je jasno. Jer bi onda bili jedan duh s Kristom po 1. Korinčanima 6.17. Onda bi imali Krista odjenutog po Galačanima 3.27. Onda bi isti duh bio na njima ko što je na Kristu po Ivanu 20, 21 i 17.18. Onda bi drugačije razmišljali i djelovali i bili bi drugačiji međuodnosi. Ponavljam, tako jedenjem i pijenjem kruha i vina koji su mistično posvećeni, znači on, to se zove epikleza, on zaziva Duha Svetoga i tu se po Duhu Svetome događa pretvorba. A kod katolika svećenik izgovara spomenute riječi na posljednjoj večeri i po tom, znači, izgovaranju se događa spomenuta pretvorba, ali se obje crkve slažu da se događa pretvorba, no to nije istina. Tako je kruh Euharistije Kristovo tijelo, a Kristovo tijelo euharistijski kruh. Dvoje su povezani u jedno. Riječ simbolično u pravoslavlju označava združit zajedno u jedno. I sad kaže, spominje Korinčane, 1. Korinčane 11. stihu 23 i 26, gdje Pavle govori o Euharistiji na zajednici prvih kršćana. Misteri svete Euharistije, evo sad misteri, to mi je najbolje kad ima misteri. Vi znate da u Bogu nema tamer, on je samo svjetlo. Ste vi čuli za taj stih? Iz 1. Ivanove 1.5. I da on nama rekao da će se uvesti u svu istinu, to znači nema misterija. Na svjetlo čiste se nema nikakvog misterija. Misterij je samo kod ovih koji su u neznanju. Hvala te Isuse. I volimo te Isuse. I on rekao, ja ću vas uvesti u svu istinu. Volimo te Isuse. I rekao, ja ću vas podsjetiti na ono što sam rekao i podučiti o svemu. Tako rekao, je sasvim izvjesno, Ivan 16.13, Ivan 14.26. Misteri svete Euharistije prelazi analiza i objašnjenja u čisto racionalnim i logičnim zaključima. Normalno. Logično. Jer je, to hoće reći, mi ćemo se baviti s time kad budemo govorili o zaređivanju svećenstva, što je isto jedan sakramena gdje se navodno ljudi posvećuju, navodno, i onda su takvi ljudi ispred vas i Krista, i što oni govore i čine, to je jedini put do Krista, i vi ste, ako ne prihvatite taj put, izopćeni i pod prijetnjom smrtne kazne, i tako ste vi porobljeni i to ste prihvatili da će biti vaš put k savršenstvu. Hvala ti se koji vodi nazad u bezdan, jer vas vode slijepi vođe slijepih. To je kad bude dano zaređivanje svećenstva i tko su istinski sluge i kako se oni doista zaređuju i tko ih poziva u službu. Hvala ti Isus. Misteri svete Euharistije prelazi analize i objašnjenja u čisto racionalnim i logičnim zaključcima, jer je Euharistija Krist sam uistinu misterija kraljevstva nebeskog, koje, kao što nam je Isus rekao, nije od ovog svijeta. Euharistija, zato što pripada Božjem kraljevstvu, je potpuno slobodna od zemaljski rođene logike palog čovječanstva. No,
što autor ovoga ne razumije, da mi više nismo palo čovječanstvo, jer nas je Krist vratio kao drugi Adam u stanje prije pada i obnovio i vratio jedinstvo s Bogom, po čijem duhu mi više nismo u palom stanju i nemamo svjetovnu logiku, nego nam je Bog dao svog duha, hvala ti se, ljubavi, snage i zdrave pamete, pa nas on po tom duhu može uvesti u svo znanje, pa tako i ovo znanje. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Eto, to je znači jedan pristup, samo da odložim ovo ovdje. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Sad ćemo pročitati, samo da vidim gdje je. Volimo te Isuse. Samo ukratko, protestantski jedan izvor. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Evo ovako. Razlike katoličke i protestantske crkve, izvor www.dv.com. Katoličku euharistiju smije predvoditi samo jedan pomazani svećenik. O tome ćemo govoriti. Mislim, to je baš zanimljivo. Znači, ovo je centar centra samog centra i bez toga nema do centra, prema tom nauku. I do tamo, bez čega si gotov, te može dovesti samo svećenik. Što hoće reći, nema drugih vrata i ako si mimo išao ta vrata, gotov si. Krasno, je li tako? Kod protestanata to oni odbijaju to. I bolje im da odbijaju. Katoličku euharistiju smije predvoditi samo jedan pomazani svećenik. Samo on može u Kristovo ime pretvarati kruh i vino u tijelo i krv Sina Božeg. U protestantskoj crkvi je svaki kršteni čovjek pozvan na sudjelovanje, a i svaki kršteni u principu može voditi pričest. Osim toga, euharistija ima različito značenje kod katolika i kod protestanata. Katolici pričest doživljaju kao stalno ponavljanje žrtvovanja Isusa Krista, dok protestanti u činu pričesti vide samo podsjetnik na Isusovu smrt i uskrsnuće. Podsjetnik. Hvala ti Isuse. Samo malo. Podsjetnik. Hvala ti Isuse. Znači ovako, volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Evo ga, vidiš, ostatak protestantskog učenja, nešto su govorili, jest da kruh i vino simboliziraju tijelo i krv Krista i da to daje znak da je Krist sam duhovno prisutan. Ne da je tu, da je duhovno prisutan. Luter. Hvala ti Isuse. I ovdje, u njihovom vjerovanju u sakrament, čitamo na par razina, izvore, protestanti smatraju prvotnom svoju vjeru u Isusa i u Boga, te oproštenje grijeha. To je više, sada euharistija, simbolični čin koji obilježava posljednju večeru, muku i njeno obećano iskupljenje. Zato je pravoslavni izvor rekao da se oni ne slažu s time, da je to simbolika, već da je to stvarno prisustvo po tim prilikama kojega onda vjernik blaguje kad se pričešćuje. Znači, ja hoću da vi vidite da, koja je razlika. Pa ćemo sad, ovo će nam treba samo malo, ispričavam se. Volimo te Isuse. To više neće trebati. Evo, katolički odgovor, ovo je zanimljivo, volimo te Isuse. U osnovi izvor katolički odgovor. Ja hoću da vidite različitost razmišljanja, da shvatite, nije teško da ne mogu različiti odgovori biti istinite i da vas to poziva na ozbiljnost ako ste na jednoj od strana koja misli različito jer vas možda zavode, a o tome vam ovisi vječni život po Isusovim riječima, pa vam se bolje potruditi shvatiti istinu, jer jedino kroz istinu možete primiti život i biti oslobođeni po jasnim Isusovim riječima. Ja sam put, istina i život. Pa kaže, u osnovi rasprave, znači između katolika sad i protestanata, iako su ovdje pravoslavci na strani katolika, postavlja se pitanje, trebamo li Isusove riječi, ovo je tijelo moje i ovo je krv moja, što se izgovara prilikom pretvorbe na katoličkoj euharistiji, tumači doslovno ili samo simbolički. Isus je često govorio prispodobama, a u drugim zgodama pak vrlo otvoreno i direktno. Zato treba pažljivo i detaljno razmotriti sve značajne okolnosti. Promotrit ćemo odlomak 6. Ivanovog evanđelja, to nam je ovaj drugi tekst, koji počinje Isusovim pokazivanjem potrebe da se nahrani fizičko tijelo, tamo je nahranio mnoštvo ljudi. Zatim Isus naglašava razliku između duhovne i tjelesne hrane, pazi, Ivan 6, 35 i 36, ja sam kruh života, pazi, tko dolazi k meni neće ogladnjati, tko
Ko vjeruje u mene, neće ožednjeti nikada. Isus potom govori o svojoj žrtvi. Ovo je kruh koji silazi s neba, da tko od njega jede ne umre. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovog kruha, živjet će uvijeke. Kruh koji ću ja dat, tijelo je moje za život svijeta. Pazi, slušatelji ostaju nemalo iznenađeni ovim riječima. Židovi su na to među sobom, na to se među sobom prepirahu. Kako nam ovaj može dat tijelo, svoje tijelo za jelo? Pa i sad komentara. Stoga Isus još jednom potvrđuje i otvoreno navješta euharistijsku tajnu. Znači, oni razumiju da su se oni čudili zbog toga što će on njima doista dati tijelo za jest, pa on sad njima dodatno objašnjava euharistijsku tajnu, a ne razumije da su se oni čudili gledajući prirodno, ko što je Nikodem gleda prirodno, kad je rekao kako se čovjek Ivan 3.4 nakon 3.3, a između 3.3 i 5 gdje govori o novom rođenju, kako se čovjek može, jer takvi su Židovi prirodni, jer Duh Svijeti još nije bio osješan, nisu mogli biti prosvjetljeni, on se čudio, on je zamišljao da čovjek mora ponovo odrasta, ući u majčinu utrobu i rodice. Tako da se Židovi nisu čudili zbog toga kako će on njima to tijelo da zajest, nego kako može jest njegovo stvarno tijelo. Jel razumijete? Na isti način, to smo isto govorili. I onda on kaže, pazi, zaista, znači potvrđuje otvoreno navješta euharistijsku tajnu. Zaista, zaista kažem vam, ako ne jedete tijela Sina čovječega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Ovo što smo mi čitali. Tko blaguje tijelo moje, pije krv moju, ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Tijelo je moje jelo istinsko, krv je moja piće istinsko i tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje ja u njemu. Znači, oni sad sa svojom doktrinom gledaju na Isusove riječi i oni vide samo pretvorbu stvarnog Isusovog tijela, fizičkog tijela. Dok Židovi čudom velikim sebe pitaju kako možemo jesti njegovo fizičko tijelo, to je njihovo razmišljanje, sunce zalazi. Hvala ti, Isus. Isus upotrebljava poznati riječnik da jasno kaže da se ne radi o nekoj slici, o simbolici, o blagovanju u vjeri, nego o istinskom stvarnom blagovanju njegovog tijela i krvi. I tako oni vide te njegove riječi. To je to. Isus upotrebljava poznati riječnik da jasno kaže da se ne, jasno kaže da se ne radi o nekoj slici, o simbolici, o blagovanju u vjeri, nego o istinskom stvarnom blagovanju njegovog tijela i krvi. Jasno je što Isus tvrdi, jer on ne povlači svoje riječi i ne kaže da je to nova usporedba. Stoga nam je shvatljiva zbunjenost i sablazan u narodu. I sad ide spominjati kako su ga mnogi tu napustili. No evo, kad već on hvata tu liniju tumačenja, recimo, po toj logici, volimo te Isuse, propovijest Maslinske gore, hvala te Isuse. Recimo, Isus ni ovdje nije rekao da je to usporedba. Pazi ovo, gledaj. Slušaj što kaže. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Pazi što kaže. Znači, on odgovara na pitanje o preljubu iz Starog Zavjeta i koristi stvarne Mojsijeve upute i govori o stvarnom preljubu. Stvarno, pazi. Znači, čitamo Mateja 5.27 pa ćemo do 30 čitati. Čuli ste da je bilo kazano ne čini preljub. To je doista kazano i doista znači ne čini preljub. A ja vam kažem, svatko tko pogleda s požudom na ženu, već je u svom srcu učinio s njom preljub. E pa je sad ovo. Ovdje Isus sad ne kaže, evo sad ide usporedba. Sad evo ide slika. Ne, nego, ako te dakle sablažnjava tvoje desno oko, iskopaj ga i baci ga od sebe. Jer je bolje za te da propadne jedan od tvojih udova, nego li da se sve tvoje tijelo baci u pakao. Ili, i ako te sablažnjava tvoja desna ruka, odsjeci je i baci od sebe, jer je bolje za te da propadne jedan od tvojih udova, nego li da sve tvoje tijelo baci u pakao. Nije Isus rekao, evo sad pazite, evo sad ide slika. A? Koliko ja znam, nije.
Hvala ti Isuse. Ja hoću da vidite kako ide razmišljanje ljudi uvjetovano doktrinom, ili kako ljudi gledaju Isusove riječi i koje zaključke izvode i gdje dolazi do različitosti. Ali vas ja ovime opominjem i upozoravam, 2 Petra 3.1, na zdravu pamet, jer ovo je ozbiljno, da vi shvatite da nije svejedno jesi li u istini ili neistine, a da ne mogu biti sve istine, pa bi trebalo naći gdje je istina. I dobro se pomoliti. A većini ljudi je baš briga. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, sad on citira Luku 22 i Marka i Mateja, gdje je isti prikaz zgode na posljednjoj večeri, pa to ne ponavljamo. Znači on sad citira spomenutog Luku što smo ga čitali, pa kaže: nigdje ne razabiremo činjenicu da bi ove riječi trebali svaća simbolički. Koje riječi? Pa riječi koje su se dogodile za pashalnom posljednjom Isusovom večerom. Tome posljednja večera su ga onda odveli na Golgotu. Hvala ti Isuse. Riječi: ovo je moje tijelo, ovo je moja krv, i to činite meni u spomen. Nigdje tu ne piše, kaže katolički izvor, da bi to trebalo svati simbolički. Da li negdje piše kad je on rekao da iskopamo oko i od režemo ruku i nogu, kod Lorbera još nogu spominje, ali tu nije zapisano. I evo sad ću vam ja reći poredbama. Pa ne piše. Hvala ti Isus. Ali piše: hvala ti moj dobri Isuse, što smo već čitali u Mateju 13, gdje govori Isus je kazivao mnogo u prispodobama. I onda ga učenici: zašto im govoriš u prispodobama? On kaže: vama je dano da razumijete tajne, a njima nije dano. I onda Matej 13:34-35, sve je to govorio Isus u prispodobama mnoštvu naroda i bez prispodoba da, prispodoba da, ba da, im nije govorio. E tako se trebala ispuniti riječ proroka: otvorit ću svoja usta u prispodobama, objavit ću što je bilo skriveno od postanka svijeta. A onda kaže: sad vam više neću govoriti o slikama. Kad dođe on Duh Sveti, tek onda, otvoreno. A do tada o slikama, razumijete? To je kontekst Svetog pisma, trebaš ga razumjeti u cijelosti. Tako što bi bilo osnovano u slučaju da stoji, sad je kao, ovo je znak ili simbol mojega tijela. No Isus jasno kaže: ovo je moje tijelo. Tražeći nasilnu ili na silu simboliku u svemu tome, neki će izraz, protestanti, na spomen pokušavati povezati s time da je sve to simbolično. No zato nema nikakve osnove. Čak i hvatanje za ta izraz izvan konteksta, hvala ti Isuse, je dvojbeno. Jer je grčka riječ anamnesis, koja znači spomenut se, u Bibliji najčešće korištena u žrtvenom kontekstu, kao žrtva u znak sjećanja. Katolički nauk uči da ono što je sam učinio na posljednjoj večeri, Gospodin je povjerio svoje crkvi riječima: ovo činite mene na spomen. Pazi, to nije samo spomen prošlog događaja, već događaja koji neprestano traje, a misni obred ga čini nazočni. Gledajući cjelokupnu Bibliju i kontekst svih ovih riječi i navoda, jasno je, naravno, da je u Isusovim riječima stvarnost, evo ga opet, to mi je najdraže, koja nadilazi naš razum. To znači: nemoj mislit, nego prihvati što smo ti mi rekli, i to je to. No ne nadilazi razum. Mislim, božanski razum, a mi možemo u duhu sudjelovati u tom razumu, je li tako? Po duhu on nas može podučiti o svemu i uvesti u svoju istinu, jel tako? Pa to važi i za ovo. O čemu slijedi upravo, evo samo još malo. Gledajući cjelokupnu Bibliju i kontekst svih ovih riječi i navoda, jasno je da je u Isusovim riječima stvarnost koja nadilazi naš razum, a ne simbolika. Ljudi ne mogu shvatiti da mi ne jedemo meso i krv povijesnog Isusa, već primamo stvarno tijelo i krv utjelovljenog, ali bezvremenskog, duhovnog i proslavljenog Krista. Što to znači? Da tad primamo njegovog duha. Činjenica je da tijelo treba fizičku hranu da preživi ili će umrijeti. Isto tako duša treba duhovnu hranu da izbjegne duhovnu smrt, odvojenost od Boga. Ta duhovna hrana ne može biti simbolična gesta, što je istinito, jer samo simbol ne može nahraniti duh, što je istinito.
Duhovna hrana je jednako stvarna kao i fizička hrana. E vidi, to je istina. Ali način kako oni prisvajaju duhovnu hranu ili misle da je prisvajaju, nije način kako se duhovna hrana prisvaja, a duša je doista u potrebi za duhovnom hranom, jer bez nje se ne može osnažiti, a slaba je zbog pada i prisutnih zločina i nečistoća, ne može se osvijetiti, a zamračena je zbog neljubavi i ne može se okrijepiti da nastavi hodati za Isusom Kristom na jedinoj stazi koja vodi k savršenstvu. I još da vidite, Swedenborga, to isto moćan sistem. Samo dvije izjave, Nebeske tajne 4211, pa kaže: Sveta večera je u crkvi, pazi, jedan izvanjski običaj koji u sebi ima unutarnju stvarnost i putem nje, čega unutarnje stvarnosti, sjedinjuje onog koji je vođen ljubavlju i milosrdnošću s nebom, a putem neba s Gospodom. E sad, što to znači? Nebeske tajne 4334. Znači, to je vanjski prikaz nečega što ima unutarnju stvarnost, kroz koju unutarnju se sjedinjuje s nebom, anđelima i s Gospodom. Pazi sad ovo. Sveta večera u duhovnom smislu znači ono što je unutra. Ne znači jest i pet, kako se naučava, već činit vlastitim. E to je sad duhovno značenje, a ne simbolika. To je potpuno precizno značenje riječi jest i pet. Tu nema slobode izbora u tom, to je točno značenje. A Swedenborgu jedinom je bilo objavljeno duhovno značenje, koje je bilo poznato ranijim ljudima, izgubilo se vremenom, a ostaci su u hieroglifima Egipta i u grčkoj mitologiji. To je točan jezik. Pazi, sveta večera, sad pazi slika, ovo je bitno, u duhovnom smislu, zbog čega ju je i izgovorio, jer govori našoj duši koja je u potrebi za smjernicom da se nahrani i da se napoji, da dođe do cilja što ne može gladna. Pazi, to je istina. Sveta večera u duhovnom smislu, vi gledate sliku, ne znači jesti pet, ono što je Isus rekao, već činit vlastitim dobro Gospodnje božanske ljubavi. Jer jest znači činit vlastitim dobro, a pet činit vlastitim istine. Što to znači? Kad mi jedemo hranu, ona se apsorbira u naše tijelo i postaje dio nas. Kad mi pijemo vino ili vodu, ona se apsorbira u naše tijelo i postaje dio nas. I zato to nije simbolika, nego točan prikaz i prijenos, i to je karakter duhovnog jezika koji se krije u cijeloj riječi. A kad kažem riječ, nisu sve knjige u Bibliji ta riječ. Poslanice nisu ta riječ, one nemaju duhovno značenje. To su pod Duhom Svetom dana pisma ili riječi za izgradnju malih beba u Kristovoj crkvi. Nemaju nikakvog duhovnog značenja. Jeste ovo razumjeli? Znači, kad kaže jest, to je točno značenje koje ukazuje točan proces. Jer kad mi jedemo prirodno, kroz što on prikazuje duhovno, prirodno postaje dio nas. Je li tako ili nije tako? I snaži nas. Kad pijemo, recimo kad si dobro žedan, onda ti to što popiješ postaje dio tebe i okrijepite. Nije li tako? I to je značenje jedite i pite. Ali ovdje mora znaš što jest duhovno pod prilikom kruha i što jest duhovno pod prilikom vina. I evo sad, hvala ti se, konačno dolazimo do našeg glavnog učiteljskog materijala. Bili ste pravo slušateljstvo i podrška. Volimo te, Isuse, i hvala te. Krećemo. Znači, objava, hvala ti, Isuse, čekaj samo što nisam došao do nje na drugoj strane. Objava 4492. Kako ih je po Duhu Svetom Božjem, po najavljenom procesu iz Ivana 14, 15 i 16, primila jedna od onih koji su živjeli unutar ljubavi i tražili samo Isusa, i on joj se objavio. A kad se on objavljuje, onda je to riječ Božja, inače se on ne objavljuje. Jer kad Duh Sveti čuje od njega, kad slikovno govorimo, i to kaže nama, to što je čuo od njega nije naša, nego njegova riječ. I ako on namjerava otkrovenje za cijeli svijet, onda je to Božja riječ za sve, i to su objave čiste istine. Razumijete li to?
Stoga na pitanje gdje u Bibliji piše oberte dude, kako pitao kratkovidni ljudi o crkvama, odgovor nije gdje piše oberte dude, nigdje ne piše berta dude u Evanđelju po Ivanu, nego je pitanje da li u Svetom pismu ima objašnjen, najavljen i ovjeren proces koji je bio djelotvoran kroz berte dude. Ima, naravno, hvala ti Isuse. Dakle, pričest. Pričest je ista riječ koji večera, a večera je ista riječ koji općenje, a općenje je ista riječ koji sjedinjenje. Kako se događa sjedinjenje na večeri, ili što se događa na večeri, ili što blagujemo? Mi blagujemo Kristovo tijelo. I to Kristovo tijelo u sebi ima Kristovu krv, sad duhovno, a to je snaga duha. I zato mi moramo to prisvojiti i to mora postati dio nas. I onda smo mi okrepljeni, osnaženi, rastemo u svakom pogledu poput Krista i hitamo za Kristom do cilja koji nas je osvojio po Filipijanima 3:7-14, naglasak na 12-14. Dok ako si krepan, umoran, nenahranjen, bolestan, neokrepljen, hvala ti se, ne možeš se maknuti, stalno si na istoj poziciji, nazaduješ i nema na tebe nikakvog napretka i ne nalećiš na Kristu u svom govoru i djelovanju i ne pokazuju se značajke Kristove crkve, što je vjera o kroz ljubav, i nema pokazatelja da je Duh Sveti Boži aktivan u tebi. Amen. I to je uglavnom situacija. Je li tako? Tako je. I to je zato što se ljudi ne pričešćuju na ovaj način. Je li ovo razumijete? Večerat ili pričestice doista znači blagovat Krista, doista znači blagovat njegovo tijelo, a Gospod je duh. Drugim Korinčanima 3:17, gdje je duh Gospodnji, tu je što? Sloboda. Pa onda znaš, ako te tlače, gnječe, zarobljavo, da se na krivo mjesto. A Gospod je duh. Tako kaže prije toga. Jer gdje je Gospod je duh. Stoga, kako mi blagujemo duha? Koji je Gospod? Pa kaže ti Ivan 6:63, riječi koje vam govorim su duh i život. To je nastavak Ivana 6:53, 54, 56. Dobre, kako mi onda apsorbiramo božanski život putem božanskog duha u nas? Pa hvala ti moj dobri Isuse, tako da živimo u skladu s riječom. Volimo te Isuse, čuješ, vršiš ili vidiš i slijediš riječ koja je postala tijelom po Ivanu 1:14. Volimo te Isuse, amen. Jeste ovo razumjeli? Zašto nema života? Ljudi ne vide i ne slijede Isusa. Hvala ti moj dobri Isuse. Zato ne živi čovjek samo o kruhu, nego živi o svakoj riječi, o svakoj. Kad ti vadiš doktrinu, ona mora biti u skladu sa svime drugime rečeno u pismu, a pismo jasno pokazuje, treći dan seminara, da ne ponavljam, da je sjedinjenje samo kroz ljubav. I nema nikakvog sjedinjenja osim kroz ljubav. Ima prisustvo kroz zazivanje i razmišljanje, ali nema sjedinjenja. A oni ne govore da je on prisutan, nego da je stvarno prisutan i da se s njime sjedinje, što se ne može dogoditi. To se događa samo kroz ljubav. Jeste ovo razumjeli? Evo ga sad. Sad ide nauk na svjetlo čiste istine. Volimo te Isuse i hvala ti na čistoj istine. Dakle, pričest. Ja sam vam objasnio što to znači. Hvala ti Isuse. I ovo što vam ja ovdje objašnjavam i što vam dajem u nadahnuću, u sili duha, to vam je pričest ako primite s gladnim srcem. To je značenje, činite ovo u sjećanju na mene. Doćemo mi do tih tumačenja da razumijete. Ovo vam je sad pričest. Ovo je stol Gospodnji. I ako primiš na pravi način, željan poduke i voljan se promijeniti u ljubav, ta riječ je ostvariti u tebi učena kad je primijeniš. I kad je primiš u srce sa vjerom, blaguješ tijela, a kad je primijeniš, oslobađa se sila duha u riječi i ti blaguješ krv i onda si osnažen, okrijepljen, obnovljen, prosvjetljen i rasteš. E vide, to i samo to i ništa nego to je pričest ili večera ili zajedništvo s Kristom Isusom. Amen. Dobro, jedenje kruha i ispijanje vina. Voli, jel vi vidite da je to slika? Znači, ne podsjetnik. Pa se sad, ne. To je
smjernica za život. Ja hoću da vi razumijete da su Isusove riječi ili Otac kroz Isusa smjernice za život. Meni se sviđa kako kaže Jošua 1.8, novi živi prijevod: nemoj ovu knjigu uputa za život nikad ispuštati iz očiju. Noću i danju misli o njoj, ne skreći lijevo i desno. E onda ćeš uspjeti u svemu što poduzmeš. Knjiga, tamo piše knjiga zakona, knjiga uputa za život. Jer to su upute, nisu li? Kad on kaže ljube, pa pokazuje ti kako živjeti, hvala ti se, živjeti, hoda po biblijskom rječniku je isto. Volimo te, hoda za Krista, živjet poput Isusa. Volimo te Isuse i samo ti su kršćani. Dakle, jedenje kruha i ispijanje vina je znak onog što bi trebali činiti. Ne se sjećat. Ja hoću da razumijete da su i protestanti u krivu. Sjećate se, sve crkvene doktrine, svih crkava, ne jedna, sve su lažne, zato što su ih neprosvjetljeni ljude izvlačile iz pisma, nerazumijevajući što je riječ Božja, tko ju je objavio, kome ju je objavio, kako ju je objavio, u koju svrhu je objavio. Volimo te, počevši od trojstva, pa onda do vječnog prokletstva i sve između. Sjećate se jučer spomenuto Otkrovenje 12.17, zmaj, si pitao za zmaja, je kvaliteta ljudi u crkvi koji se protive žene, crkva, sinčić, doktrina, koji imaju svjedočanstvo Isusa Krista. To vam je sad na seminaru Kutine objašnjeno, to je svjedočanstvo. To da je Isus Krist jedini Bog, gospodar neba i zemlje, kojem je Bog Otac u svoj punini prisutan među nama, tjelesno Emanuel, jer tako se njemu svidio na stanetu Krista Isusa svu puninu, Kološanima 1.19.2.9, jer tko vidi Isusa, vidi Otca, Ivan 14.9, stoga svo obožavanje njemu, jednom kad si ga spozna, on je Gospod Bog, Ivan 20.28, i kad si spozna da je Isus taj Bog i Gospod, Bog istinti, život vječni, 1. Ivanova 5.20, e onda njega, svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svog, i to je svjedočanstvo koje oni nemaju. Stoga je trojstvo zmaje, čisto da znate. I koji vjeruju u trojstvo, progone ove. I koji čuvaju Božje zapovjede, koji žive Božju zapovjed, ljubite jedne druge kao što sam je, jer to jedino mijenja dušu, nazad u izvorno savršenstvo, suobličujete s Kristom i sjedinjuje s Otcem, zbog čega si na zemlji, i to je kršćan. To vam je nova crkva. Gle, sve činim novo. Ali oni ne, oni bi samo vjerom, oni bi ritualom, oni bi obred, oni bi pjesnicama, oni bi kolačima. Samo ljubav. Zato seminar u Mostaru. Ne propustite. Jel ovo razumijete? Čisto da znate o čemu govori. Hvala ti Isuse i volimo. Jedenje kruha i ispijanje vina je znak onoga što bi trebali činiti kako bi postali blaženi. Pa ako nisi blaženo, sretan i miran i ispunjen i svijeta, to je zato što nemaš Krista živog u sebi, nema svjetlosti, nema snage. Jer ko što kaže objavi iz knjižice Oče naš, jer gdje sam ja, tu su blaženstvo i mir. O Isuse moj dobri. Jedenje kruha i ispijanje vina je znak onog što bi trebali činiti kako bi postali blaženi. Vi morate konzumirati kruh i vina, to jest, morate vašoj duši dati hranu tako što ćete jest nebeski kruh s njegovom snagom. Prihvaćajući moju riječ i crpeći iz nje snagu. Jer to je pričest. Prihvatiš je u vjere, jer žudiš riječ, žudiš poduku, žudiš promjenu, i onda vršiš riječ, i onda se duh oslobađa i pripaja tebe, i ti si okrepljen i osnažen i prosvjetljen i zaštićen. Dakle, hraneći vašu dušu sa ishranom koja vam je ponuđena od gore ili od ozgo, od strane moje ljubavi. Zbog toga vam želim objasniti da duša, zato su ljudi neuhranjeni i slabi, jer se ne pričešćuju, mislim, istinski. Oni nema, koji je znak nepričešćenog čovjeka koji je sam? Nepričešćen, odvojen od Krista. Pa nema nikakvog ploda. Ne vidi zašto bi trebao slijediti Isusa, pa slijedi vraga.
Ne vidi zašto bi trebao odustati od svijeta pa gradi kule i gradove u svijetu koji će se uskoro raspasti. Ne vidi zašto bi trebao upokoriti tijelo i raspet ga pa onda živi po požudama tijela i ide na putu propasti. I ti mu to spomene, on misli da si fanatik. Jer ovo vi razumijete, ali on uzima pričest. Na sve moguće načine. On mašta da se pričešćuje. Ali kad se probudi, mislim kad umre, vidjet će da je gladan i žedan. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Zbog toga vam želim objasniti da duša potrebuje onoliko hrane kao i tijelo i da mora biti hranjena na isti način kao i tijelo, konzumiranjem kruha i vina. Hvala ti Isuse, pazi. A ipak konzumacija hrane za dušu nikad ne ovisi o izvanjskoj potrošnji kruha i vina. Jer da duša biva nahranjena, ja mislim da bi puno duša bilo nahranjeno koliko ljudi vole papat, jeste primijetili. Ali ja vidim ovi što vole papat su nekako nenahranjeni duševno, jeste vidjeli. Što više papaju i trpaju sebe, to su sve više krepani i duša je sve tromija, volimo te Isuse, amen. Je li tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Pazi, to posljednja večera, Luka 22, 14 do 20, volimo te Isuse, naglasak na 19, to nam je udarni tekst, volimo te Isuse, i ovo Ivan 6, 53 do 56, volimo te Isuse. To je bilo samo poređenje čija je namjera bila ilustrirat ili slikovno prikazat mojim učenicima, pazi, ovo je bitno, ovo sad prvi put spominjemo, ovo izvede, što su oni trebali, što je njima potrebno i što bi trebali ponuditi njihovim bližnjima kako bi postigli blaženstvo. O Isuse moj dobri, jer svi Kristovi istinski apostoli koji se pričešćuju, oni su odmah u službi. Oni što dobijaju daju, oni su u službi jer čine to osjećaju na Isusa koji se dao. Isus nije došao na godišnji odmor, on je došao žrtvovat sebe kao otkupnino za mnoge i služit svima. Nije li tako? Matej 20, 26 do 28. On nije došao izležavat se, nego tražiti spasi što je izgubljeno. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Matej 18, 11 i Luka 19, 10. On je došao iza izgubljeno ovcom dok je ne nađe, Luka 15, 3 do 5. Nije li tako? Gdje su kod tebe, prijatelju, ti plodove traženja ovaca i žrtvovanja? To su plodovi života, to ti daje pričest. O Isuse, moj dobri, to je bilo samo poređenje čija je namjera bila ilustrirati ili slikovno prikazati mojim učenicima što su potrebovali oni, ja dodajem, i što bi trebali oni ponuditi njihovim bližnjima kako bi postigli blaženstvo. Pazi ovo, to se odnosi jedino na život duše. A činjenica da duša ne zahtjeva fizički kruh i fizičko vino je sasvim očigledna. A vi to možete vidjeti po tome kako vam duša nije nahranjena, niste mirni, sretni, snažni, voljni, slijediti Isusa, prosvjetljeni, kad se dobro napapate kruha, jeste primijetili, nego ste tromi, tamni, ljeni, hvala ti Isusa, nego ste bili prije. Stoga vam je bolje manje papat, a manje ćete papat kad se više duhovno hranite, jer je prirodna glad ništa drugo nego kompenzacija za stvarnu duhovnu glad i volimo te Isuse, amen. Volimo te Isuse. Ja sam stoga, Isus, uvijek jedino imao na umu vaš duhovni život. To su duhovne smjernice. Sve njegove upute su duhovne smjernice. Ja sam jedino želio osigurati vaš duševni život. I prema tome neću zahtijevati izvanjske formalnosti, zato ih mi ni nemamo. Jeste to primijetili? Nikakvih vanjskih formalnosti, prikaza, obreda, posebnih riječi, posebne odore. Hvala ti. Ja obučen ono što mi je komodno. Hvala ti Isuse i volimo. Da bolje i tebe tako. Pristojno i komodno. Hvala i čisto. Volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. I govorim po duhu, a ne naučene riječi.
I nemam vanjskih prikaza, nego unutarnje prikaze. Volimo te, Isuse. Dobro? Ja sam stoga uvijek jedino imao na umu vaš duhovni život. Ja sam jedino želio osigurati vaš duševni život i prema tome neću zahtijevati izvanjske formalnosti tamo gdje se namjesto toga u svoj iskrenosti traži prehrana za dušu. A to su istina božanske mudrosti i dobro božanske ljubav. To trebaš papati. A sve to nam dolazi u riječi. Jer u riječi je život božanske ljubavi i svjetlo božanske mudrosti. I to je Bog po duhu. U početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga i Bog bijaše riječ. Ivan 1.1. Pa onda Ivan 1.4. U riječi bijaše život i život bijaše svjetlo ljudima. E, tu riječ moraš blagovat, prijatelju moj. A ta se riječ blaguje da se brši, a ne da se priča. Hvala ti, Isuse. Vaša glad i žeđ za mojom riječi su sami po sebi dovoljni kako bi bili zadovoljeni sa kruhom života koji silazi s neba, sa kruhom života koji silazi s neba, koji je u svoj istini moje tijelo i moja krv, a koji osigurava dušin opstanak, koji ju, kruh, prožima sa snagom, omogućavajući joj tako vječni život. Jer mi živimo, što to znači? Po duhu. Nitko od nas nema život, mi smo posude u koje se život uljeva. Nemamo život sami u sebi, nego smo primatelji života. Mi smo primatelji života. Hvala ti, Isuse. Izvanjski unos kruha i vina nikad ne može osigurati prehranu čovjekovoj duši ako on nema iskrenu žudnju za mojom riječu. Ako ne želi biti nahranjen s moje strane s nebeskim kruhom. Što? Pa ako ne žudi istinu koja ga vodi, hvala ti Isuse, do načina života koji ga vodi nazad k Otcu ili Bogu koji je ljubav. Ti to moraš žuditi. A to ljudi ne žude jer su ukorijenjeni u zlo. Jer to znači odostajanje, prelamanje, žrtvovanje, odricanje. Je li tako? A to se njima ne da. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse, jer jedino On će doći k mene i pričestit se sa mnom. On će mi dozvoliti da mu govorim. On hrani dušu sa ishranom koja ju održava i čini sretnom. Pazi, posljedično tome, svatko tko samo uživa stvarni kruh i vino, ne može tvrditi kako je moj gost koji probavlja hranu za svoju dušu za mojim stolom. Misli se na tvarni kruh i na tvarno vino. Jedino je ljudska, pazi, sad objašnjava proces nastanka obreda, jedino je ljudska nezainteresiranost prema mojoj riječi učinila mogućim stvaranje tog nesporazuma oko mojih riječi i djelovanja. Jer čim se ljudsko biće ozbiljno potrudi da bi postigao život za njegovu dušu, pazi, on će automatski razumjeti značenje mojih riječi. Znači, svatko od vas voljna srca na ovom svijetlu vidi strukturu koju ja iznosim kroz ove riječi i duša mu prepoznaje. Ako sluša srcem, ako sluša glavom gdje ima predstavu koju su mi dali drugi i ne pita se u srcu, njemu će se odbiti od glave i srce će mu ostati isto. Ali svatko tko žudi istinu i još više ako se pomoli za istinu, njemu će ovo zazoriti u srcu kao istinu. On će jasno vidjeti. Ali tome prethodi volja koju većina ljudi nema jer je zavezana i kroz nju ih protivnih vuče nazad u bezdan, na putu zla, na putu požuda. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Jedino je ljudska nezainteresiranost prema mojoj riječi učinila mogućim stvaranje tog nesporazuma oko mojih riječi i djelovanja. Jer čim se ljudsko biće potrudi ozbiljno da bi postiglo život za njegovu dušu, on će automatski razumjeti značenje mojih riječi.
primjerice ovo vezano za sliku kruh, a odmah razumiješ. I što znači večerat kad ti se objasni proces? To ti odmah u duši zazori. Zašto? Jer si ti u duši pod božanskim svjetlom znao ili ne znao. Hvala ti, ako nemaš otpor u duši, kad te to svjetlo obasja, koje u sebi nosi ovu spoznaju, ti odmah to prihvatiš. Tako se događa spoznavanje iznutra. Hvala ti, Isus. I onda nijedan čovjek neće nikad biti zadovoljan jedino sa vršenjem jednog izvanskog čina. I to i vi znate. Ko što smo rekli, a i čuli smo više svjedočanstva, ja osobno, ja i pitam ljude, ja volim pitat ljude. Pa onda oni meni kažu, onako se upire, možda će drugi put biti bolje, pa onda opet ono sanja, mašta, nada se, pa onda ima neke slike, ideje od drugih što je čuo, ko zna kakve ideje, i možda se nešto dogodi. Hvala ti, Isus. Volimo te, Isuse. I onda ni jedan čovjek neće nikad biti zadovoljan jedino sa vršenjem jednog izvanskog čina, koji svakoj osobi zdravog razuma izgleda kao figurativna poredba, što u stvari i jeste bio. Što u stvari i jeste bio. Pazi ovo. Činjenica da su ljudi moje crkve u početku također zadržali izvansku formalnost. Oni su je zadržali. Pazi, je bila opravdana utoliko što su u njihovom iskrenom jedinstvu oni uvijek zamišljali moje prisustvo, volimo te, Isus, da su se doista okupljali u sjećanju na mene i zajedno prihvaćali moju riječ. I ja sam bio među njima i ispunio ih sa svojim duhom. I tako su oni u svoj istini bili moji gosti sa kojima sam se pričestio. Ja sam prelomio kruh i ponudio im ga. E sad, pazi, ovo je jako bitno, jer ovo je istinsko značenje pričesti u stvarnoj izvedbi, onoj najpreciznijoj. Mi to dobijamo u pomoćnoj verziji. Istinsko. Jer istinsko pričešćivanje je Isus pokazao riječima Otac i ja smo jedno, Ivan 10.30. I mi svi smo pozvani biti s njime jedno kroz ljubav, velikosvećenička molitva Ivan 17.20-26, kroz ljubav. I kad smo mi jedno, mi, duša, sa njime, u nama, božanskim duhom, onda se događa sjedinjenje. I kad se događa sjedinjenje, po duhu u našu dušu ide izljev božanskog duha, kojega mi percipiramo kao božansku riječ. I to je onda stvarno hranjenje s neba, jer je duhovno gledano nebo u nama, a prirodno je nebo gore. U riječi Božoj prirodno nebo je naše duhovno nebo. I onda kruh s neba je objava iznutra. Što kaže u Ivanu 6.45, i sva će tva djeca biti podučena od strane Boga. Kao što je pisano u proroku, a on se poziva na Izaju 54.13, gdje kaže i velik će mir biti tvoje djece. E onda si nahranjen direktno. Direktno. No, ono što slijedi nakon toga kao niža varijanta, ali valjana, je preko posrednika. Kad posrednik prima iznutra direktno i onda prenosi vama, i onda vi otvorenog srca, gladnoga, možete primiti tu riječ i onda se vi također pričešćujete. Ali stvarno, istinsko pričešćivanje iznutra, o čemu crkva nema pojma, a mogla bi imati. O čemu crkva nema pojma, a mogla bi imati. Što više, kad im se spomene djelovanje duha, izljev duha, o Isuse, moje dobri, hvala ti, Ivan 7.37 i 38 i 39, u posljednji veliki dan blagdana, Isus ostade i povika, ne šapće, nego povika, ako je tko želja, neka dođe k meni, o hvala ti, Isuse, neka pije.
kako kaže pismo, iz njegove će nutrine, iz njegove će nutrine, iz njegove će nutrine, ovo su vam žive vode iz nutrine, iz njegove će nutrine, iz njegove će poteš potoci žive, živa istina, živa riječ, ona hrani. To nije moguće ako ti se duh ne sjedini s njime kroz ljubav i ako ne žudiš hvala ti moj dobri Isuse, slijediti Isusa Krista i blagoslija druge, ja želim i dijeliti ono što onda meni, to je značenje svete pričeste i ustanovljenih riječi, kao što ja dajem vama, dajte vi njima. Kao ja dijelim ljubav, jer se žrtveni prelaman za vas, kao što se on žrtva prelomio za mene i ti bi treba, i ja dijelim njegov pehar vina koje se proljeva za naše spasenje. O, hvala ti Isuse, proglašavam riječ. To je Isus, Ivan 7:39, nastala govori o duhu kojega su imali primiti oni koji vjeruju njega. Naime duh još ne, naime duh još ne bijaše došao. Nisu ga mogli razumjeti. Jer Isus još ne bijaše proslavljen. I zato njima kaže Ivan 16:12, ja vam još imam mnogo toga lipoga za kazati, ali vi to sad ne možete. Nema dok vam je duh opterećen sa grijehom, ne možete tek kad dođe on Duh Sveti, on će vas uvesti u svoju istinu. Jel ovo vi razumijete? Zato je govorio o slikama, jer ne mogu razumjeti. Ko male djece. Jel vi znate da su male djece govorio o slikama, slikovna Biblija, jel tako? O Isuse, moj dobri. Oni su, pazi, oni učenici, za večerom, prva crkva, istinske vjernice, koji su živjeli u Kristovom prisustvu, primali riječ, živjeli riječ, služili Kristu. Oni su, pazi, ovo je istinska, oni su unutar sebe čuli riječ. To je pričest, to hvala ti se, broj jedan. Primite k znanju da je nebo u nama. Duhovno gledano. Kad u postanku govori o stvaranju čovjeka, misli se da govori o stvaranju svijeta, ne govori, Bog nije stvorio svijet u 7 dana, volimo te se, to isto slikovni prikaz. On kaže da su se na sudu pojavili svjetlila. To je naš unutarnji čovjek, sunce i mjesec, ljubav i vjera i istinita spoznaje. O Isuse, moje dobri. U početku Bog stvori nebo i zemlju, unutarnji čovjek i vanjski čovjek, hvala, početak preporoda, čovjek je bezdan, postanak 1, 1 i 2, nema u njemu svjetla, nema u njemu dobra zemlja, pusta je prazna, duh, prazna, duh Boži lebdi na vodama, bezdana, volimo te se, dok ne dođe svjetlo istinske spoznaje, i onda počinje preporod, je čovjek onda na tom svjetlu, postanak 1:3, vidi u sebi tamu, vidi zloću, vidi neistinu, razdijeli tamo od svjetla i odluči se, to je početak. Jel ovi razume? Nebo je unutarnji čovjek. Hvala ti Isuse. Oni su unutar sebe. Kako će nas uvesti u svu istinu? Ako odemo na neki breg iza 7 gora, ne. Unutra, tu, po duhu. Ivan 14, 16, 17 veže se na 15, kome doista ljubi i vrši moje zapovjede, i onda ću se ja moliti Otcu, on će vam dati drugog branitelja, duha istine. O Isuse moj dobri, koji će pribiva s vama samo tjedan, dva, jel tako? Ne Isuse, zauvijek. O Isuse, idi će prebijati u vama. U vama. I koliko će pribivati? Samo 2-3 dana. Ne Isuse moj mili, zauvijek. I što će onda po tom duhu činiti? Govorit. Isuse moj mili, primite k znanju, istinska pričest je iznutra. Otac i ja smo jedna. O Isuse. I kad ste ti on jedno, onda teče. Onda teče. Što teče? Živa voda. Živa voda. E onda to daje život, onda budi, onda diže, onda osvješće, onda oslobađa. Onda se hvala ti moj dobri Isuse, nešto događa. Kaže Smith Wigglesworth, jedan najveći sluga modernog doba, kad je Duh Sveti prisutan, nešto se mora dogoditi. Kad je Duh Sveti prisutan, nešto se mora dogoditi. Nema mrtve službe, kako je mrtva služba, nema Duha Svetog Božeg, to je obličje pobožnosti, nema snage Duha Svetoga, njih se kloni, drugom Timoteju 3:5, to je značajka posljednjih dana i takih ima mnogo crkava. Hvala ti Isuse, što je on mislio na grčkom, na hebrejskom, baš te briga, hvala ti Isuse, čitaj srcem, otkriće ti se na tvom jeziku, hvala ti Isuse. Zamisli da je Isus učinio ovisnim o spasenju, ćeš ti razumjeti izvorni tekst, bilo bi puno spašeni. On će tebi progori po duhu, hvala ti se, na njemačkom, hrvatskom, na kojem god jeziku Biblije. Amen. Oni su unutar sebe čuli moju riječ i prakticirali su istu. Oni su također podijelili, pazi. Oni su također, pazi, podjeljivali kruh.
ovo vam je podjeljivanje kruha. Obavještavali su jedni druge onome što sam Isus im otkrio kroz glas Duha Svetoga. A hvala ti Isuse kad živiš u zajedništvu s Isusom, kad ste si vas dva zajedno, na što smo svi pozvani u Novom Savezu, 1 Korinčanima 1.9, i živiš s njim doma jer si u ljubavi, Ivan 14.23, pa valjda Isus nekad nešto kaže. A? Mora nešto reći. Volimo te. Mislim, on se ne mijenja. Isti je Hebrejima 13.8. Ja koliko sam uspio vidjeti kad sam čitao, on bi baš pričljiv. On bi baš, ono, mogao bi reći onako, pričat. Jeste primijetili? Jesmo. E, hvala. Evo, jesmo. Volimo te, Isuse, progovorila je. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Prvi učenici su razumjeli značenje izvanjskog simbola, pa ipak oni koji su... Prvi učenici su razumjeli. Hvala ti, Isus. Recimo, često, znači, mene znaju nekad pitati, to smo odgovorili trećeg dana, razlike u prisustvu i sjedinjenju, ali evo da razumijete da je Isus prisutan kad ga zazivaš. I kad ga zazoveš, onda se nešto mora dogoditi, jer on je prisutan. Ali to ne znači da si ti ostvario svrhu pričestja, to je sjedinjenje, to se događa samo kroz ljubav, a ne kroz zazivanje. Jednom kad smo mi blagovali svetu večeru, ovako kako je blaguju protestanti, a to znači da ne moraš biti svećenik zaređen u katoličkoj protestantskoj crkvi, nego pod prilikama kruha i vina, mi se podsjećamo na njegovu žrtvu. Hvala ti Isuse, ja sam podučavao o tome kako se on, kako se prelomio, tako se mi moramo prelomiti. Tako sam naučavao. I kako on prolio krv i dao pehar, tako mi moramo nositi svjedočanstvo o njegovoj žrtvi. To vam je pehar. Ti moraš biti svjedok o njegovoj žrtvi, jer to je krv Novog Saveza. I kad sam ja prelomio kruh, jedna cura, žena koja je bila opsjednuta, nju je hitilo na zid. Znači, sa trosjed ovako, samo je podio i hitilo je na zid. A ja nisam katolički svećenik, ništa se nije pretvorilo. To je zbog prisustva Isusa. Jel ovo vi razumijete? Jer oni uzimaju neka takva čudesa očitovanja kao dokaza nešto, ali su u krivu. Jeste ovo razumijeli? Hvala ti Isuse i moj dobri Isuse, volimo te, što ti jesi prisutan gdje te se zaziva. Jel' tako? Ali to nije bit. Bit je sjedinjenje. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse, volit ćemo te još više. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Prvi učenici su razumjeli značenje izvanjskog simbola, pa ipak oni koji su slijedili nakon njih su već počeli predavati veću važnost izvanjskom simbolu, a tako je i ostalo. I jedino je nekolicina dokučila dublje značenje i sa mnom blagovala večeru. Pošto se samo nekolicina sa mnom povezala iznutra, tako da imaju žudnju čut mene osobno, da im je moja riječ tako ugodna i dragocjena da osjećaju glad i žed za njome, tako da ih mogu, da ih mogu pozvati da se pričeste sa mnom ili večeraju ili opće, da im mogu podijeliti nebeski kruh i osvježiti ih sa vinom istine, pazi ovo, za spasenje njihovih duša. E to znači čini ovo. Živi žrtvenu Kristovu ljubav kao sljedbenik i proglašavaj evanđelje ljubavi i žrtvu na križu po krvi Kristovoj koja je zapečatila Novi Savez. Matej 26.28. E vidi, vidi, a to se ljudima ne da. A? To se, e onda imaš zajed. O, to čine. Spominji se mog, slijedi me. O Isuse, moj dobri. Lako ti je filozofirat. Malo se prignut, malo se zatvorit oče. Bit pobožan. Oh, hva, ne, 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 ne. Žrtva i svjedočanstvo.
Je li vidite oko vas da se ljudi žrtvuju po primjeru Isusa Krista za bližnju potrebe i da svjedoče za Isusa i da govore o njegovoj žrtvi, hvala ti Isuse prolivenoj krvi po kojima imamo nadmoć nad svim silama tame i pobjeda je nad svim silama tame i nad protivnikom po krvlji Jagančevoj i našem svjedočanstvu po Otkrovenju 12.11. Gdje je to? Svih je sram Isusa spomenuti. On traži svjedočanstvo. Matej 10.32-33. On traži da se ne postidiš ni njega, ni njegovog učenja pred ovim preljubničkim pokvarenim naraštajem, jer ovise o tvom svjedočanstvu. Netko mora proglasiti riječ po Marku 8.38. Amen. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Isuse, volimo te. Hvala ti Isuse. Dobro, svatko tko je tako intimno povezan sa mnom uvijek živi, pazi, u sjećanju na mene. Svatko tko je tako intimno povezan sa mnom, on uvijek živi u sjećanju na mene. On će uvijek dopustiti da budem prisutan bez obzira gdje se nalazio i što radio. Aha. Stvar vam nije u mjestu. Znate kad su Isuse ka našeg milog i dragog neupućeni pitali: dobro, reci ti nama Isuse, kad već toliko govoriš o tom nekom kraljevstvu i evanđelju o kraljevstvu, kad će doći to kraljevstvo? Di je? Luka 17.20.21. Pa njima Isus naš dragi rekao i mili premili: Vidi kraljevstvo vam Božje ne dolazi sa vanjskom pompom i sa sjajem. Naime, kraljevstvo Božje, Vuk Karadžić najbolji prevod, je unutra u vama. Ne samo u vama, nego unutra u vama. E, tako dolazi. Inače nikako ne dolazi. Jer kraljevstvo Božje je vladavina božanske ljubavi u nama. Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Dobro. Svatko tko je tako intimno povezan sa mnom uvijek živi u sjećanju na mene. On će uvijek dopustiti da budem prisutan bez obzira gdje se nalazio i što radio. Tako ću ja uvijek biti prisutan s njime kao gost za svakim stvarnim obrokom. On će me uvijek pamtit i žudjet će osjetiti moje prisustvo kroz moju riječ. Hvala ti Isuse. On će biti tako prožet sa ljubavlju prema meni, pazi, da će također reći njegovim bližim ljudskim bićima i dijelit će ono što posjeduje. Jer to je dokaz sjedinjenja. Da čini što on činio, sjećajući se njega. Dijeliš kruh ljubavi i vino božanske riječi. Živiš žrtvenu ljubav i proglašavaš evanđelje. E vidi, to je Isus mislio. I dijelit će ono što posjeduje, duhovne i zemaljske darove, pošto će se osjećat prisiljen. Jer ti ne možeš biti miran kad te ljubav nagoni. On će se osjećat prisiljen na djelovanje u ljubavi. Jeste vi nekad vidjeli majke koje su, one su prisiljene iznutra, iako im djeca kažu: dobro sam, nahranjen sam, ne brini, prisiljene su se brinuti. Jeste, zato što ih ljube. To je jače od njih. To je takozvani mamin sindrom. Volimo te Isuse. E, to bi i tebe prisililo, prijatelje. Pošto će se, oni će dijeliti ono što posjeduju, duhovne i zemaljske darove, volimo te Isuse, pošto će se osjećat prisiljen na djelovanje u ljubavi, čim je iznutra u kontaktu sa samom ljubavlju. Bog je ljubav, Bog je duh i On je u nama. Tu se događa sjedinjenje, u nama. Onda će njegova duša neprestano primat hranu, odakle? Iznutra. Mene pitao, dakle, tebi, kako se to zove, nadahnuće za seminar. Znaš, pa će da vam objasnim odakle mi nadahnuće za seminar. Znači, ja vidim, jer ima oči, hvala ti moj dobri Isus, jer mi je stalo, ja vidim potrebu, ili vidim bol, ili vidim muku, ili vidim patnju, ili vidim propast.
E onda imam dovoljno ljubavi, Duh Sveti Boži aktivan u meni, da ja želim pomoć. I svaku iskrenu želju On hoće susret sa rješenjem, jer se On želi izraziti kroz mene, da ne prisili drugo ljudsko biće, da ne djeluje direktno na njega. I onda On meni da rješenje i evo ti nadahnuće. A hvala ti moj dobri, si ima toliko potrebe i toliko problema, muke i patnje i rasti, da će biti stalno nadahnut, samo me gledajte. Volimo te Isuse. Mi to kažemo onda, to je moja riječ, naduhnut. Iako je duh i dah ista riječ, na hebrejskom i na grčkom, hvala ti se, Boži duh ili Boži dah. Pnuma na grčkom, hvala ti, ruah na hebrejskom, to je znači naduhnut. Stoga da si naduhnut od njega osobno, onda ćeš neprestano primati hranu iznutra i također ćeš je neprestano podjeljivati. Hvala ti Isus. On će neprestano komunicirati, On će ostati u komunikaciji sa mnom i također bez svijesta mog prisustva. Jer vi znate što se događa kad si ti s njime u sjedinjenju, ili kad ti On iznutra blizu i kad si svjestan njegovog prisustva. Nema straha, jer ti je riječ živa, ne boj se, jer ja sam s tobom, Izaja 41.10. Ili Psalam 23.4, da mi je hoda tamnom dolinom sjenke smrti, ja se ne bojim, jer ti si negdje iza sedam mora i sedam gora i hvala ti se, moram doći tebe do 100 posljednika, hvala ti Isuse. Ne, jer ti si sa mnom. To ti je tu živo. I kad ti je tu živo, nema straha. Jer znaš da si njegov, 1. Ivanova 4.4. Vi ste dječice od Boga. I vi ste ih nadvladali, đavle, iz prva tri stiha. Jer jači onaj koji u vama nego onaj koji u svijetu. Stoga je strah poraz. Pokazuje odvojenost od Boga, nesavršenost od ljubavi. 1. Ivanova, ili razumijete, 4.18. Onda nema brige. Koje brige? Nikakve brige, hvala ti Isus. Sva briga na njemu, 1. Petra 5.7. Volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Ne brineš tjeskobno. Mir koji nadilazi svako razumijevati, čuva srce i misli u Kristu Isusu. Filipijanima 4.6.7. Volimo te Isuse. Ne brineš za sutra, ni za preksutra, ni za juče, jer On se skrbi za tebe. Gospode moj pastir, Psalam 23.1, ja, meni se sviđa novi živi prevod, ja imam sve što mi treba. Gospode moj pastir, o Isuse moj dobri, o Isuse moj dobri. Je li vi vidite oko vas ne brigu i ne ustrašivost? Ne. O Isuse moj dobri, dobro, hvala ti Isuse, hvala ti Isuse, pazi, pazi. Onda će njegova duša neprestano, ko, to ti je hrana. To ti je hrana. A što mislite da hrani dušu? A Isuse moj dobri. Onda će njegova duša neprestano primat hranu i također ju neprestano podjeljivat. Zašto? Pa što imam to ti dajem, hvala ti Isuse. Ko imate može nahraniti. Jel tako? On će neprestano komunicirat, On će ostati u komunikaciji sa mnom i također bez svjestan mog prisustva. Shvatite ljude, čim pričeste nije samo stvar trenutka koji je izvršen izvanjskim konzumiranjem kruha i vina. Razumite da ja očekujem više od samo privremene obaveze. On očekuje život. 0.24. Stalno. Vaše srce mora biti potpuno pripremljeno za prihvaćanje mene. Jedan čin čišćenja tome treba prethoditi. To vam je krštenje, značenje krštenja, čišćenje duše kroz poslušnost istine, od čega se čistiš od zloće i nečistoće, Jakovljeva 1.21, da bi mogao svesrdno ljubiti i kroz ljubav onda On ulazi u tvoje srce, 1. Petrova 1.22 i Ivan, 1. Ivanova 4.16. Tome pričesti, to su dva slijepljena sakramenta, doista kad su sakramente, ne ovaj vanjski krivi prikazi, nikakva korist. Znači, da bi se mogao sjediniti s njime, pričestiti, onda se moraš očistiti.
a čišćenje je duhovno pranje, što je prikazano sa vodom kojom se ti čistiš, i to ne jednom samo, tad počinje čišćenje, ali si ti daleko još od očišćenog, što se vidi po Jakovljevo 1.21, jer on spominje preostale zločine čistoće, a gori crkve, i to se događa kroz 1. Petra 1.22. U poslušnosti istine, vi ste što? Očistili vaše duše, što? Za iskreno bratoljublje, zarez, stoga, ne prije, svestrno ljubite ni druge, dodajemo, i kroz tu ljubav on ulazi i ti u njega, i to je sjedinjenje. Čisto da razumijete proces. Sjećate se, svjetlo čiste istine, dar mudrosti, nadahnuće, međuodnosi procesi, vidiš božanski zakon, razumiješ riječ, uskladiš se i blagoslovljen si. O tome kad budemo govorili o zaređenju svećenstva i o tome tko je doista pozvan da služi kao Kristov sluga i učitelj onima, hvala ti se koji su njegova djeca, što se onda očituje po tome što oni uzrastaju u spasenju jer su hranjeni nepatvorenim ili neiskvarenim mlijekom riječi Božje, po 1. Petrovoj 2.2, inače ostanu liliputanci ili kepeci ili retardirani u razvoju, hvala, ili umru prilikom dojenja jer je zatrovano mlijeko. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Dobro, shvatite ljudi, vi ljudi, čim pričesti nije samo stvar trenutka kao, to je to. Ja, meni je najdraže kad čujem da su obavili sakramente. Znaš, kad ja čujem da su obavili, to se ne obavlja, to se živi do kraja. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. To nije samo stvar trenutka koji je samo izvršen, čim pričeste, izvanskim konzumiranjem kruha i vina. Razumite da ja očekujem više od samo privremene obaveze. Vaše srce mora biti potpuno pripremljeno za prihvaćanje mene. Jedan čin čišćenja tome treba prethoditi, koji jedino zahtjeva život ljubavi, posvećenje, čišćenje od zloća, nečistoća, kroz vršenje riječi o ljubavi, kroz ljubav, nema drugačije. I čovjek koji ljubi će također žudjet za znakom uzvraćene ljubave. On će žudjet za time da mene osobno čuje govorit. Jer njegova riječ je izljev ljubavi, to ja često govorim u uvodnoj molitvi. Hvala ti na objavama čiste istine, jer to je doista milost. To je izljev tvoje očinske ljubavi prema nama, tvojoj djeci. Oh, to je izljev. I kad ti nekog ljubiš, jer vi znate nekoga tko ljubi nekoga i ne želi da mu se ovaj nikad javi. A, evo, ja znam jednoga koji to ne želi, a to sam ja, hvala ti Isuse. Kad nekog ljubiš, onda očekuješ da ti se javi. Jedva čekaš ga čuti, jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Pa ja uvijek pitam vjernika kad mi dolaze. U katoličkom okruženju je uobičajeno, ne ekskluzivno, da skoro nitko ne čita Sveto pismo. To je ono kao postotak je visok prema njihovim svjedočanstvima. I ovi, pa dobro, ako ga voliš, ne želiš čuti njegovu riječ. Ili ono, dobro, ajde, čuo si negdje nešto, zadovoljan se samo s jednom porukicom u toku dana, SMS porukicom. Ne, hvala ti se, kad nekog voliš, hoćeš s njim stalno komunicirati. Jel tako ili nije tako? Tako je, tako je. Jeste ovo razumjeli? Žudiš da ti se obradi. Žudiš ga osjetit. Žudiš njegovo prisustvo. O Isuse, moj dobri. I čovjek koji ljubi će također žudjet za znakom uzvraćene ljubave. On će žudjet za time da mene osobno čuje govorit. I na taj način, pazi, ovo je sad bitno, to smo jučer govorili. Ljudi dolaze za stol i oni hoće primit. Primanje se, shvatite, događa u trenutku davanja. I tko ne dođe dat, srce mu je zatvoreno i tu mjeru će i primit. Zero bodova. Jeste ovo razumjeli? Ja sam baš razmišljao dugo, hvala ti Isuse, o Luki 6.38, nekih pola sekunde, dok nisam razumio, ili prvo dajte, pa onda daće vam se, ili prvo daće vam se, pa onda dajte. Jer ja vidim da neki dalje misle da je prvo daće vam se, pa onda dajte. O Isuse, moj dobri. A? Je li tako ili nije tako? Ne, prvo je dajte. E onda dođe dat. Za Kristov stol se. Ovdje dođeš dat, onda primiš.
a samo meni, meni vrata srca zatvorena za istinsku ljubav, jer meni, meni odbija daj, daj što je Kristova ljubav. Hvala ti Isuse. I zato ljudi nisu blagoslovljeni, jer su škrti i sebični, samo sebe gledaju. I volimo te Isuse. Volim. I na taj način će on najprije podjeljivat kako bi zauzvrat iz moje ruke primio slastan dar. Hoće reći ukusan. Moja je riječ kao hrana za dušu, njemu nezamjenjiva. Mislim, pogotovo kad je čista ovako, friška. I ako on žudi za njom, doista će biti nahranjen. On će jest moje tijelo i pit moju krv. Ja ću blagovat večeru sa njime i on sa mnom. Amen.